I evo kako i obeća smo, nastavljamo sa najvažnijim spiritualnim pitanjem na svijetu. A to je, možda već pogađate, tko sam ja? Odnosno, evo da malo moderniziramo to pitanje, na što točno misliš, na što se točno referenciraš kad kažeš ja? I nakon što prođe onaj početni šok od postavljanja glupog pitanja sa prevelikim uvodom kojem kaže to ti je strašno važno, ljudi obično počnu se objašnjavati ja sam direktor, ja sam roditelj, ja sam sin, ja sam mučenik, ja sam ovo, ja sam ono, to su sve uloge. Onda kad shvate zapravo šta ih pitate, počnu pričati o tome, o svojim stavovima, o svojim mislima, o svojim emocijama. Znaš, ja sam ti možda malo tvrdoglav, ja sam zapravo jedna vesela osoba, ja ti mislim ovo, ja mislim ono i tako dalje. Ali to ništa nije tvoje pravo ja. To ništa nije tvoje pravo ja ti si svjestan svojih emocija, ti si svjestan svojih misli i ti definitivno nisi svoje tijelo. Ali vama je početi od tijela. Većina ljudi će reći, no, kako to misliš, tko sam ja, što sam ja, evo me, tu sam. Stvarno. Znači, ono što zoveš ja je prisutno s tobom hoda već koliko god živiš od prvog dana tvog života. I nije se promijenilo. I stalno je tu taj osjećaj bivanja, taj osjećaj ja, taj osjećaj identiteta, nekog osnovnog identiteta, je stalno s tobom. A mislim, tvoje tijelo se mijenja. Danas izgledaš potpuno drugačije nego prije 20 godina. Ali ono pravo ja je stalno sveprisutno i nepromjenjivo. Znači, ti nisi tvoje tijelo. Da li si ti svoje misli? Pa zapravo ne. Zato što si svjestan svojih misli. Danas misliš ovako, jučer si mislio drugačije... Danas voliš kruške, pred deset godina si više volio jabuke. Mislim, to su sve samo prosudbe, stavovi, mišljenja, perspektive, interpretacije, ukusi. To nije tvoje pravo ja. Tvoje pravo ja je stalno prisutno i ne mijenja se. Da li si ti svoja emocija? Pa nisi. I opet, tvoje pravo ja je stalno sve prisutno i nepromjenjivo i uvijek je s tobom, ali emocije se mijenjaju danas si sretan, a jučer si bio ljut, a prekriče si bio nervozan i znaš da si jučer bio ljut, da si prekriče bio nervozan, da si sad sretan. Ko je taj koji zna? To je tvoje pravo ja. I ne treba se baš ljutit na ljude šta, ili gledati ih s visoka, zato što ne uspijevaju pohvatati ovu subtilnu finesu pogrešne identifikacije sa svojim mislima, sa svojim emocijama, sa svojim tijelom, koja samo na izgled izgleda onako filozofski, izgleda nekonkretno, izgleda praktički neprimjenjivo, ta, to pitanje, zapravo ima ogromne praktične implikacije. Jer, pazite, o, znači neko vas odvede na livadu, recimo da je lijep tan, kaže, pogledaj gore, šta vidiš? I ti ćeš reći, oblake avion mi smo fascinirani sa objektima sa stvarima koje se događaju koje se miču <laughs> mi smo, zapravo ali smo još uvijek predatori negdje <laughs> u dubini i onda, onda samo vidimo stvari koje se nekako miču ali zapravo ono što ti gledaš kad digneš glavu je nebo nebo, ono divno plavo nebo je u podlozi svega i samim time je Hmm. Nije prva stvar koja će vam pas na pamet kad kažete pogledaj gore. Nećeš prvo uočiti nebo, osim ako baš nema ni jednog oblačka, nema ni jedne ptičice, nema ni jednog aviona, ćeš možda reći nebo. Ali opet ćeš misliti kako je to nebo sad, evo, prekrasno, čisto, neće ti pas na pamet referencirati se na podlogu, podlogu koja je sve prisutna koja je stalno tu, koja ne ovisi o tome da li je neki oblačić prošao preko ili nije. Taj oblačić je došao, taj oblačić će otići. Ono što je tu, što je sve prisutno je pozadina, ono plavetnilo neba. to nije najprirodnija stvar. Nekako instinkt nam kaže da kad ti neko kaže vidi ono tamo, da ti gledaš, zapravo gledaš u opasnost. Gledaš šta se događa, šta se miče, ko mi prijeti, kome voli, kome ne voli, šta oni žele od mene kad pogledaš nebo, ako je noć vidit ćeš zvijezde, ako je dan primijetit ćeš oblake i možda sunce, možda ptice, možda avion ili helikopter ili tako nešto, neće ti past na pamet pogledat pozadinu koja je zapravo prekrasna, koja je tu stalno, koja je sve prisutna i koja je doista ono što nebo jest. Kad kažete nebo, ne mislite nužno na oblake i ptice. Nebo je nebo bez obzira imali oblaka. Nebo je nebo bez obzira imali ptice, imali aviona. Međutim, jednostavno mi smo tako ožičeni. E, zamislite ovako. Dođete u kino. I sad gledate neki odličan film. I totalno se usrčete u njega. Do te mjere da se prestanete identificirati sa osobom koja sjedi u kino, dvoranim, jede kokice i gleda film i počnete se identificirati sa likom, sa sadržajem, sa dramom koja se tamo događa. To se dogodi i tako brzo i tako neprimjetno da je to jednostavno fascinantno. Usrčemo se u sadržaj. A pazite ovo, to su samo dva naša osjetila. To su oči gledamo film i to su uši, čujemo šta se događa, pri čemu ovo je jako bitno, ta dva osjetila su savršeno sinhronizirana. Ako ton kasni 10 sekundi odnosu na sliku, nećete imati taj efekt i to će vam sve skupa biti dosta zbunjujuće i rećete šta je ovo i neće vam se to opće da gleda. Samo dva naša osjetila, ako ih preuzmete sa nekim vanjskim sadržajem, ako vanjski sadržaj preuzme tvoje osjetila zapravo, samo dva, ti se već usrčeš u dramu i treba te netko podsjetiti, možda ako te neko sa strane koji se u kinu dotakne i kaže e, imaš li možda koji bombon, znači se ti sjetiti da aha, neko sjedi pored tebe i he, ja sam u kinu, dvorani. Ali inače si usrkan u dramu. A sad zamislite da dodamo na tu situaciju još poneko osjetilo. Zamislite da možete omirisati ono što lik miriše. I to savršeno sinhronizirano, točno u trenutku kad treba. Znači, naš se lik šeta kroz cvjetno polje i vama dođe miris cvijeća. Čak postoje neka takva kina. Onda možemo na to dodati još dodir. Zamislite da točno osjetite ono što fizički, osjetite ono što lik proživljava. Veliko je pitanje da li biste gledali film i koji biste film gledali i pažljivo biste ga birali. Vjerojatno bi se povećala jagma za romantičnim filmovima gdje se naši likovi vole, i ljube i diraju, a drastično bi pala potražnja za akcijskim filmovima u kojem naš James Bond biva pogođen metkom <laughs> ili proboden nožem, to nam se ne bi svidjelo. A onda sad dodajte na to još i okus. Zamislite da točno okusite kad naš James Bond uđe u bar i kaže svoj legendarni shaken, not stirred, javite, a, da on, da ti, i onda on lagano popije to piće i ti ga osjetiš u grlu, osjetiš okus. U pravom trenutku, skupa sa time šta ga vidiš, šta ga čuješ, šta ga namirišeš, što okusiš, šta imaš dodir, šta imaš osjeti, osjetiš ono hladnu tekućinu kako ti ide niz grlo, bio bi gotov. A sad još zamislite da na to dodamo i misli. Da imaš iste misli, iste strepnje, iste strahove, iste tjeskobe, istu sreću, istu uzbuđenje kao što ima lik na filmu. Kad bi se sve to skupa spojilo i sinkroniziralo u jednu cjelinu ali onom savršenom tajmingu, kako to inače u stvarnom svijetu jest, kako jest naše iskustvo života, bili biste gotovi. Ne da vi ste zaboravili da ste u Kinu, nego ne, ne, bilo bi vas teško vratiti natrag. Ono. Jedino čemu se možete u tom slučaju nadati je da ste prije toga naveli neki timer koji će vas probuditi u pravom trenutku i vratiti vam osjetila vama. Tako da se na kraju firma možete probuditi u onome što vi doista jeste, a vi ste promatrač u Kinu. E, upravo to se događa. Znači, naše pravo biće je promatrač. Ali, zahvaljujući tome što ima osjetila koja su savršeno sinhronizirana, skupa sa mislima koje su savršeno sinkronizirane, emocijama, emocije nismo ni spomenuli. Zamislite da naš James Bond, da, da osjetite i njegovu ljubav, i njegov strah, i njegovu tjeskobu, <laughs> to bi tek bio dramatičan trenutak. Ja. Znači, naše pravo ja je zapravo promatrač svega toga. Ali s obzirom da je ova iluzija, ova maja, ova čarolija toliko realna, zahvaljujući našem egu koji sve ta osjetila spoji u jedinstvenu cijelinu koju mi zovemo iskustvo života, bili biste gotovi. I cijeli trik je prestat se identificirati sa likom na filmu, odnosno sa ovom ulogom koju imaš u stvarnom životu, i početi se identificirati sa svojim pravim bićem koje je promatrač svega toga. A naravno nije tako lako. I generalno postoji dva puta prema tome da osvijestiš svoje pravo biće i da budeš više od onoga što već jesi i da živiš svoju svrhu i smisao i da slijediš svoje srce i da nemaš nikakvih dvojbi oko toga tko si što si i koja je tvoja svrha i da si dio cjeline i tako znači, dalje postoje generalno dva puta jedan je direktni put kroz meditaciju kroz aktivno traženje svog pravog bića, on kraj misli, on kraj emocija, on kraj tjelesnih senzacija. Samo, samo sve to zaobiđete, malo se smirite u nekakvom kontroliranom okruženju i dopustite si da se malo odmorite u svom pravom biću tako što privremeno prigušite ulaze. Ono što vidite, ono što čujete, ono što dodirujete, što okusite, što opipavate, što osjećate, što mislite. To samo malo prigušite i onda se tva prava priroda pojavi sama. Ponosno, lakše ju uočiti. To bi bilo kao da sa neba maknete sve oblake, maknete sve ptice, maknete onu žutu kuglu koja se zove sunce, ali da još uvijek nekako bude svjetlo. <laughs> maknete sve te elemente i onda je nekako očitije primijetiti nebo tako kako jest divno, plavo, široko, otvoreno. Drugi način je uh, uklanjanjem svega što ti nisi. Ukl uklanjanjem oblaka. <laughs> I ta dva puta se ne isključuju. Kao što vidite, vrlo su slični. Sad sam možda se čak ulovio da koristim iste riječi za opisivanje jedne i druge senzacije jer jer zapravo su jako slični i izvrsno se dopunjuju. Možete jedno i drugo raditi istovremeno. Svakako bih preporučio da odvojite 15 minuta dnevno za meditaciju, gdje ćete dati sami sebi šansu da se malo vratite u svoj centar, u svoj balans i da se podsjetite da ste vi svijest, vječna duša, atman, kako god to hoćete zvati, koja ima iskustvo života, koja nije usrkana u život, nego ima iskustvo života. A onda povrh toga vidite s čime ste se po putu kondicionirali. Šta, koja ste uvjerenja pokupili, zašto reagirate tamo kako reagir, na, što reagirate, što vas trigerira, s čime rezonirate, što vam se sviđa, što te pogađa, što ti se ne sviđa. Jer znate, ono, lako je filozofirati i onda reći, ono, je, naš, ja sam vječna duša, ja želim samo mir, ja ne želim dramu, ja sam promatrač svih tih senzacija. I onda otvoriš vijesti. I onda izađeš ispred kuće i neko ti je ukrao auto. I sve krva dolazi na ručak i otvorio si svoj poštanski pretinac i unutra su neka pisma i traže više para. Kažu da je tvoja greška. I onda ti optužuješ, bijesniš, osuđuješ, ljutiš se ili si sretan jer si nešto dobio. Vidi je sad vječna duša. <laughs> dakle, nešto je očito važnije od unutrašnjeg mira, ali pitanje je kome? Je li tvom pravom ja ili tvom otmičaru, tvom egu koji se predstavlja da si ti, pokušavate uvjeriti da si ti, a zapravo je samo mentalna projekcija, samo je kolekcija misli. I sad, kad si shvatio šta ti doista misliš da jesi, jer tvoj divan unutrašnji mir i tvoja vječna duša se u čime je otvorila poštanski pretinac, otvorila pismo i shvatila da oni traže više para, je izgubila moj duševni mir. Sad znaš zapravo od ko si s čime se zapravo u praktičnom smislu identificiraš. Inače bi prihvatio tu situaciju i vidio bi kroz ego tu situaciju i kroz svoj ego i kroz ego oni koji su ti poslali to, to pismo. Vidio bi da radiš drugima ono što i oni rade tebi. Zapravo da. I onda više nisi žrtva. Kad uočiš da sve što te smeta ima neki korijen u tebi, jer inače se to ne bi pogodilo. Samo bi prihvatio tu situaciju. Više nisi žrtva. Više nisi jadni mali ja kojeg se ne treti raspoštovanje. Ja, mene niko ne voli, ja sam mali, jadan, ne vrijedim i bespomoćan sam. Šta to znači? Ja to znači nemam što ponuditi svijetu. A to je samo uvjerenje. Nema mi pomoći. Niko mi ne želi pomoći. Svijet mi ne želi pomoći. To su sve uvjerenja u nedostatak. Kreni obrnuto. Prvo prepoznaj dobro u svom životu. Ima toga obilje. Sunce, život, hrana, krov nad glavom, struja, internet, cvijeće, voće, tuš, osmijeh i šta god da ti misliš da ti svijet uskraćuje, ponudi mu. Šta god misliš da ti fali, ne daješ svijetu dovoljno. Ako ćemo ponoviti još jednom. Što god vjeruješ da ti je uskraćeno, ti uskraćuješ drugima jer vjeruješ. Možemo reći misliš, ali misli su refleksija, vibracije i vibracije dolaze iz definicije uvjerenja, zapravo vjeruješ da nemaš što ponuditi da si jadan, mali, bezvrijedan, niko te ne voli i tako dalje. I čim počneš davati, počećeš primat. Ovo je velika tajna manifestiranja koju niko ne razumije. Izlaz određuje ulaz. Obilje dolazi onima koji ga već imaju. Ti kažeš, to je glupo, to je nepošteno. Kako ću ja onda doći do novca ako ga nemam? počni davati ono što imaš. Onoliko koliko imaš, najviše što imaš, najbolje što imaš, nesebično, bez ikakvog očekivanja, rezultata, zahvale, bez ikakvog inzistiranja, šta se mora dogoditi, na koji način, kada, itd., itd. i tako dalje, i tako dalje. I ovo ovaj vam je stara, stara mudrost. Isus je rekao, tko ima, bit će mu dano, a onome tko nema, bit će oduzeto i ono što ima. To zvuči nepošteno, ali zapravo nije. To je samo refleksija četvrtog zakona kreacije, koji kaže da vibracija koju emitiraš rezonira sa vibracijom koju primaš. Ili drugim, drugim riječima šta god da daješ što primaš ili kako Biblija kaže kako siješ, tako žanješ. Prvo moraš posijat. Ako kažeš, na šta, ja ću čekat prvo da vidim će li to niknut, pa ako to nikne onda ću ja to posijat, neće se ništa dogoditi. Ako ti fali ljubavi, daj ljubav. Na koji god način znaš? Možda ti misliš ono ja želim partnersku romantičnu ljubav, zato mi treba partner, ja bih dao ljubav ili da bi dala ljubav, ali nemam kome. Daj ljubav nekom drugom. Daj ljubav nekom djetetu, daj ljubav svom susjedu, daj ljubav nekoj životinji, daj ljubav nekom stablu. ćete, daj prvo daješ, onda primaš. I mnogi se samo ne usude kreniti u ovo istraživanje, jer ih je strah što će otkriti o samima sebi. Znate, ono, ne želim slijediti svoju strast, zapravo podsvjesno ne želim slijediti svoju strast, jer šta ako se pokaže da to zapravo nije moja strast, ili da ja nisam u tome dobar, ili da to niko ne želi, ili da me niko ne voli, ili da sam ja bezvrijedan. To je puno bolnije iz perspektive ega, nego ne pokušati. Ako ne pokušaš, uvijek postoji nakon zrca sumnje, e eh, kad bih ja? <laughs> Znate, oni, to su on, oni učenici koji padaju u razred i onda onda obično kažu, je, kad bi ja samo učio pet minuta dnevno. E pa počni. Znači, dokle god ne počneš učiti pet minuta dnevno, ja vi znam da si ti jako pametan. A dokle god ne počneš učiti tih pet minuta dnevno koje sam sebe uvjeravaš da se sve šta ti treba, neće se ništa dogoditi. Ja. Tako da, naš motivacijski mehanizam je uvijek isti i uvijek je jednako jednostavan i vrijedi u svim situacijama za svih, i zvuči ovako. Spremu. Uvijek uvijek uvijek, bez ikakve iznimke. Postupiš na način koji ti se čini ili koji vjeruješ, negdje duboko u sebi, da je ili ugodniji ili manje neugodan od alternative. Drugi, Ako bi ti htio početi slijediti svoju strast. Ako bi ti htio početi otkrivat svoje pravo biće. Ako bi ti htio početi meditirati. A to se nikako ne događa. Iz nekog razloga vjeruješ da ti je bolje ne pokušat, nego pokušati i onda propast. Strah te uči u to istraživanje. Ego će ti reći bolje neći tamo, ništa ne dire, ništa ne mijenja. Gledajte, ego je naš zaštitar. Ego je zadužen za naše preživljenje. I iz perspektive ega, ova situacija koju vi sad imate u životu je fantastična. <laughs> Živi ste. Ego je s time posve, posve, zadovoljan. E, a to što vi niste sretni, to ego nije toliko bitno. I kad se postaviš u poziciju promatrača, koji kaže ok ja imam neka uvjerenje ja imam neke misli koje mi ne služe na pozitivan način pojavljuju se nelagodne emocije svaki put kad razmislimo o tome šta bih ja trebao šta bih htio sa životom čime bih se htio baviti e, i tako dalje pojavi se strah jer to je način na koji naš egoitisom zaraženi um reagira na opasnost on to vidi kao opasnost Strah te krenit u istraživanje jer se bojiš šta ćeš otkrit na nekom nivou. E sad, dokle god se identificiraš sa egom, to je zatvoreni krug. Samo ćeš se vrtiti u krugu i tvoja neakcija će hraniti ona uvjerenja koja su je napravili. Ako smatraš da nisi dovoljno dobar, nisi dovoljno vrijedan da započneš slijediti svoju strast, i onda ne započneš slijedi svoju strast, dokazao si da nisi dovoljno vrijedan. Jer da si dovoljno vrijedan, počeo bi svoju strast. Svačete? Svako uvjerenje je samo osnažujuće. I ako, mu, ako ne izađete iz te ego perspektive, izgleda jako uvjerljivo, izgleda nepremostivo i hrani samog sebe. Krenite na istraživanje. Pustite strah aktivirajte malo hrabrosti. Hrabrost nije ulazit uludo u rizike. Hrabrost je kad imaš strah, ali svejedno odlučiš poduzet ono što smatraš da bi trebalo biti poduzeto. Znači, kad krećeš to istraživanje, tko sam, što sam, šta ja želim od života, koja je moja strast, koje je moje veselje, kako ću ja doprinijeti, kome mogu pomoći, kako ću dati ljubav i tako tako dalje. To šta Pojavit će se strah, ali to šta će te otkriti taj strah, to uvjerenje, to nisi ti, to je samo priča. Kad pređete taj prag straha, pukim korištenjem hrabrosti kažete, ogle, pojavio se strah, ne strah me, pojavio se strah kako uzbudljivo. Mogu samo jednostavno poduzet akciju koju treba, jer iz perspektive mog pravog bića, ta akcija sa mnom i tekako rezonira, ima mi smisla, a možete ići tražiti definicije i uvjerenja koje vas u tome spriječavaju i onda kad ih pronađete, a uglavnom će biti neka verzija, od nisam dovoljno dobar i što će drugi reći, bit ću odbačen i ja sam jadan i nemoćan i tako dalje, kad to pronađete, kad otkrijete da vam to nema, ne služi ni na kakav koristan način, da vam to nema smisla, onda samo postupite kao da to uvjerenje nemate. Imate maštu. Potrebite zamislite da to uvjerenje nemate. Kako biste postupili? E, pa onda postupite tako. To vam je ko ono, psihoanaliza. Znači, nakon deset godina psihoanalize ti imaš ovakvi dosije o sebi. Ali to nisi ti. To je sadržaj. To su oblaci. ako si išao na psihoanalizu, vjerojatno su ti oblaci dosta tamni. Ali to nije esenca. To je ono što tvoj život sadrži, a ne ono što tvoj život jest. To je iskustvo života. To je bivanje. Ne ovisi o sadržaju. Ne ovisi o emocijama, ni o mislima, ni o tjelesnim senzacijama. Ništa. Ja? I kad vidiš sebe samo kroz sadržaj, ti misliš da znaš šta je za tebe dobro ili loše. A to je jako fragmentirani pogled koji zanemaruje povezanost svih stvari. Znači, te, ne vidite više u svrhu svih stvari, jer umu je nevidljiva ko šuma. Šuma izgleda kao kaos kad dođete prvi put tamo. I onda još obratite pažnju i vidjet ćete da novi život izlazi iz smrti i truleži. I to vam je užasavajuće. Ono, nađete nekakvu mrtvu životinju koju jedu crvi. Ne bi ja to. ali to je priroda. Um više voli park nego šumu. Jer park je planiran, nije nastao organski i u toj u njemu vlada nekakav red, vidi se da je to nešto pomno isplanirano iz strane uma, ali zapravo samo u tišini možeš spoznati red i svetost koji vlada u šumi. Postoji jedna budistička sutra, a, diamantna sutra se zove, zove se diamantna, zato što poput diamanta reže neznanje. I nju smo imali detaljnije objašnjeno na jednom sacangu, možete to pogledati, taj se sacang zove Diamantna sutra. E, ima četiri neobično inteligentne poante, ja ću sad samo predstaviti prvu. prva neobično inteligentna poanta, odnosno prva stvar za koju Diamantna sutra kaže da je treba osvijestiti, da je treba razriješiti kako bi počeo vidjeti stvari novim očima, odnosno počeo vidjeti stvari onakve kakve one doista jesu to je e, iluzija o odvojenosti od svega, odnosno nesposobnost da uvidiš međusobnu povezanost svih stvari. Pazite ovo, netko vam da jabuku. I sad, bez riječi, samo jabuku. I ti kažeš, a jabuka, to je tipično ono što ljudi rade. Mi stvarima damo ime i onda se pravimo ko da ih poznajemo i ko da ih razumijemo. Ali pazite ovo, ta jabuka, da bi ta jabuka bila tu u tvojoj ruci, ona ovisi o suncu, ona ovisi o kiši, ona ovisi i o kisiku i o CO2, ona ovisi o stablu koju je napravilo, čovjeku koji je ubrao i koji je tebi to donio na ruku, i ako ti želiš preživjeti, ti moraš jesti neku hranu šta može biti ta jabuka. drugim riječima, ta jabuka tebi daje život. I da bi ti živio, tebi treba jabuka i neke druge stvari, ali recimo jabuka. Ali ta jabuka nije samo jabuka. Ta jabuka je i sunce, i zrak, i voda, i stablo i još brojne druge stvari i na isti način kad ti pojedeš tu jabuku integriraš je u svoje tijelo to je tijelo ugradi u sebe komade jabuke mm? kad integriraš tijel, ti si u sebe integrirao i sunce i vodu i vjetar i lišće i stablo ti ovisiš o svim tim stvarima to je, to je koncept međubivanja nitko od nas nije usamljeni otok Niko od nas ne može živjeti van ekosistema neke vrste. A taj ekosistem se sastoji od toliko ogromnog broja povezanih stvari da reći ja sam odvojen od prirode, ja sam odvojen od kreacije je simptom neznanja, ali između ostalog je arogantno. Ti nisi odvojen. Znate, ono, moramo se vratiti prirodi. Moramo se mi šta vraćati prirodi? Mi jesmo priroda. E sad, moramo malo više poštovati prirodu, to je druga stvar. Ne. Ali ovaj planet ne treba spasiti. Znači ono što treba spasiti smo mi od našeg vlastitog neznanja, odnosno arogantnog postupanja koje proizlazi iz iluzije iluzije da smo odvojeni od svega i od kreacije i od našeg spirita i od našeg višeg ja i od drugih ljudi i da naše akcije, bez obzira koliko one bile bezobrazne, arogantne, ni na koji način ne utječu na nas. To je ono čisti egoizam, egoizam kao skup simptoma koji su posljedica egojitica. Um će izolirati situacije i događaje i označiti ih kao dobro loše, kao da imaju neko odvojeno postojanje ali to je samo iluzija. Znači, imate onu zen priču o čovjeku koji je imao neke konje, jelite, siromašan seljak, imao je konje, živio sa sinom i to. I jedan dan neko je greškom ostavio otvorena vrata od tog korala i konji su pobjegli. I cijelo selo je došlo i reklo ajme kakva šteta, ajme jadan ti. Ja je rekao, Gle, možda. I onda je sutra taj konj, ti njegovi konji se vratili i još sa sobom su dovukli svoje nove prijatelje, par divljih konja. Cijela se kakva sreća. A rekao, gle, možda. <laughs> I onda njegov sin išao trenirati te divlje konje, konji su ga zbacili, i on je slomio nogu. I svi su rekli, o, kakva tragedija, kakva šteta. on je rekao, gle, možda. I onda je sutra došla kraljeva vojska i regrutirali su sve mlade dečke za rat, ali ovi nije otišao, njegov sin je imao slomljenu nogu i svi su rekli, o, kakva sreća, on možda. <laughs> Mi ne znamo. Mi ne znamo šta će za nas biti dobro, šta za nas sad je dobro. I onda to, ali odmah to a priori kroz naš mentalni aparat, to značimo kao dobro ili kao loše, o, pobjegli konji, o, groz. a, vratili se konji, o, super, a, slomljeno nogu, grozno, o, mosko, a, super. <laughs> Kao da ima odvojeno postojanje, ali sve je povezano. Svi događaji su smisleno povezani sinkronicitetima. Sinkronicitet je neuzročno posljedični veza između dva događaja, znači smislena veza između dva događaja koja nije povezana uzročno posljedično. Ili čak ako je, to ti je nevidljivo, barem u trenutku kad se to događa. Sama riječ kozmos vam znači red, i dokle god ne mentalizirate, dokle god dopuštate kreaciji da radi kroz vas, kad shvatite da se život ne, ne događa vama, ništa tu nije osobno. Život se događa kroz vas, vi ste život. Onda život poprimi jednu posve novu dimenziju i odmah nestaju i tjeskobe, i nestaju apatije i tako dalje, i tako dalje. Znate kad su um, jednog velikog učitelja, Džidu murtija i držao je u jednom trenutku neki govor, i, no, i onda je usred, usred nekakvog sličnog učenja, spiritualnog, slično ovog tipa, je samo stao i rekao, je želite znat moju tajnu? Ti su rekli ono, po, o, ovo je o, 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 neočekivano, šta god da se desi, ja sam s time na miru. To je sve. Njega su smatrali prilično prosvjetljenim, bio je vrlo inteligentan čovjek i ima prekrasna predavanja, svakako potražite ako vam se to, ako to rezonira s vama. Ali ono što je on htio reći, tajna sretnog života i posljedično uspjeha. Jer kako mi to gledamo u našoj civilizaciji obrnuto, mi kažemo kad budem uspješan, bit ću sretan. Obrnuto je. Biće uspješan kad budeš sretan. Prvo moraš biti sretan. Onda ćeš biti uspješan. Jer kad si sretan, to znači da postupaš u skladu sa svojom dušom. U skladu sa svojim višim svrhom i smislom. U skladu sa svojom darmom, svojim spiritualnim putem. Nemaš unutrašnjih otpora. Ne prosuđuješ, nego samo dopustiš da se stvari događaju. I odatle vam dolazi onaj četvrti korak formule za manifestiranje koji kaže šta god da se desi, samo pridjeli tome pozitivan preznak i dobit ćeš pozitivno iskustvo. Odnosno, promatraj u pozitiv. Jer tamo gdje ulažeš svoj fokus, tamo gdje usmjeravaš svoju energiju, svoje prisustvo, svoje bivanje, svoju svijest, to cvjeta. I ti si sad ne poduzeo neku akciju i očekivao si, organizirao si predavanje i očekivao si da će doći barim 20 ljudi, ali Avaj prijavilo ih se četiri. Kako uzbudljivo kako zanimljivo, šta ja iz toga imam za naučiti? Na čemu moram poradit? E, šta mi nedostaje? Da li nisam napravio dovoljno dobar marketing? Da li je naslov predavanja loš? Da li imam loše komunikacijske kanale? Da li je to nezanimljivo? No, onda kreneš, onda kreneš istraživati. Ako planiraš 20 ljudi, a pojavi se 30, nećeš se baviti ovom analizom. Znači, uh, super, <laughs> šta isto u redu? isto u redu? ali nećeš napredovati. Drugim riječima, ili ćeš uspjet, ili će biti dobro po mentalnim kriterijima, ili ćeš dobiti priliku za učenje, napredovanje i što je opet jako, jako dobro, jer ćeš otkriti više o samome sebi. Otkrit ćeš više o samome sebi i bit ćeš više od samog sebe i to je i na tvoje dobro i na dobro svih ostalih kojima ćeš kasnije na kvalitetniji i suvisliji način dijeliti svoje talente. Tako da da, akcija je ključna, ali tek kad se poravnaš sa trenutnim okolnostima. Kad prihvatiš okolnosti i stvoriš malo u sebi prostora, osvijestiš točku tišine ako hoćete, e onda tvoje akcije osnažuje inteligencija kreacije, inteligencija samog života. Tek kad prihvatiš i pozitivno i negativno, jer pazite ovo pozitivno i negativno, to je ovo dobro, loše, to će doći iz uma. To je tvoja trenutna procjena, projekcija koja je bazirana na nekompletnim okolnostima i deformiranim definicijama uvjerenjima to je iskrivljena slika svijeta. Ti zapravo ne znaš, možda je taj neuspjeh u navodnike, što te ego pokuša uvjeriti da je neuspjeh, najbolja stvar koja ti se ikad dogodila. Jer sad ćeš, zahvaljujući tom neuspjehu, upoznat druge ljude, druga učenja, malo ćeš to proučit, malo ćeš to postati bolji, pozabavit ćeš se sa nečim što ti je do sada nedostajalo, a toga nisi ni bio svjestan, ali evo sad si svjestan. I kad kreneš kreirat iz perspektive radosti, iz točke tišine, kad malo smiriš svoj um, onda se ti poravnavaš sa osnovnom vibracijom svemira. Jer svemir ne radi ništa drugo nego radosno kreira. Radosno kreira civilizacije, bića, galaksije, planete. Piu, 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 piu. I kad se ti poravnaš s tom energijom radosne kreacije, šta god da ti kreirao, nema veze, bit će fantastično. I jer će tvoje akcije osnaživati inteligencija samog života. Ti zapravo sad ne znaš ni šta je za tebe dobro, ni koji je tvoj put, na kraju kreva ne znaš ni tko si, ni što si, ali samo to osvijestiš i kako to kaže Lao Tse, možeš li pričekati da se mulj slegne i da se prava akcija ukaže sama? I to je to moraš se malo uzemljit, moraš se malo centrirati, moraš se podsjetit tko si i što si, moraš prestat vjerovat a, savjetima uma koji je zaražen egoitisom koji te stalno uvjerava da ovo za tebe nije dobro, ovo je lošo ovi ljudi su grozni, ovo ne bi trebalo biti tako svijet je užasan, ti to ne možeš ništa ti si jedan mali bezvrijedan ne, ne zaslužuješ ljubav bla, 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 i prihvaćat negativne okolnosti kao prilike za učenje sa velikim veseljem i radošću, jer to znači biti odgovoran za svoju vibraciju u svakom pojedinom trenutku, uključivo i sad. Znači, ti si nešto napravio, zamislio si da će ispast nekako i nešto si napravio i to je ispalo osjetno lošije nego što si se ti nadao. Ok, što ćemo sad? Možete se osjećati. Znači, izaberite. Možete se osjećati. Krivi, jadni, u sramu, bezvrijedan, u strahu, odakle će doći moja egzistencija. Možete biti ljuti, frustrirani, možete biti u ponosu, zato što ovi idioti nisu uopće shvatili šta vi pokušavate tu. Oni, oni su krivi i tako dalje. Znači, to je jedan paket i možete zamisliti kako biste se u tom slučaju osjećali. A možete se osjećati prpošno, veselo, zainteresirano, radoznalo, reći, mm, ovo nije uspjelo opta. Možete zamisliti kako bi to bilo. I sad izaberite. Kako se želite osjećati? I, osim toga što ćete se osjećati drugačije, privlačit ćete i okolnosti koje će vas podržati u oba scenarija na jednak način ako zaključite, ja ću iz toga nešto naučit, iz toga ćete nešto naučiti. Ako kažete to je dobro, to će na kraju ispast dobro. Ako kažete ja sam jedan mali bezvrijedan, imat ćete sve više i više dokaza da ste jedan mali bezvrijedan i tako dalje. I privlačit ćete ljude koji imaju visoku ili nisku vibraciju, koji su optimistični ili pesimistični, koji imaju pozitivan stav ili koji imaju negativan stav, koji će vas ohrabrivat ili koji će vas kudit i govorit vam da stvarno niste niste vrijedni, jer pazite o, ljudi koji nisu svjesni svog pravog bića koji postupaju iz egoitisa će imati snažnu želju i potrebu da vas sruše da vam dokaže da ste vi bezvredni, jer to na neki način njima subjektivno jača njihovu vrijednost samo ne naslijedite na tu zamku i odlučite da li želite da vam sadašnji trenutak odnosno život bude prijatelj ili neprijatelj i onda će ovisno o toj odluci i okolnosti i ljudi i situacije postat kooperativni samo jedna odluka promijeni tvoju kompletnu realnost i to je kraj ega odnosno to je kraj egoitisa jer egu treba protivnik ako umjesto toga surađuješ sa životom i ne opireš mu se budeš prisutan živiš u trenutku prihvaćaš život onako kako dolazi ne prosuđuješ ga jer ne znaš ponizno, nego si prisutan i zahvalan na prilici što ti je svemir kroz okolnosti te upozorio na neku točku unutar sebe na kojoj još treba poraditi. Šta ćeš vrlo uskoro, kad se okreneš na ja sebe, shvatiti da je bilo ključno, onda život postane, dobiju skroz novu kvalitetu. I to vam je ta tajna o kojoj svi pričaju, nitko je ne razumije, a čak i oni koji je naslučuju, je ne primjenjuju. A to je sve što treba je biti prisutan, živjeti u trenutku. I onda dođete do spoznaje ili shvaćanja onoga što je Picasso rekao. Kaže, ovaj, inspiracija stvarno postoji, ali morate uhvatiti na poslu tek kad napraviš prvi korak, tek kad počneš raditi ono što osjećaš iznutra, da si pozvan da radiš, ono što te veseli, ono što ti potiče znati želju, ono što te uzbuđuje, ono što ti je zanimljivo, tek onda zapravo se put počne odmotavat i onda počneš dobivati i pomoć i sinhronicitete i podršku sa svih strana u svim oblicima, jednako tako i pozitivnu i negativnu. Obje su dobre. Ali, zašto je onda tako teško biti prisutan i živjeti u trenutku, čak i kad u jednom trenutku na nekom intelektualnom nivou shvatiš da bi to možda bilo korisno ili da to ima smisla. Opet, zbog egoitisa. Postoje tri načina na koji ego tretira sadašnji trenutak. Prvo je sredstvo za neki cilj, znači želja drugo je kao prepreka znači sadašnji trenutak je prepreka i to izaziva nestrpljenje frustraciju stres i tako dalje i treći način na koji tretira sadašnji trenutak je kao neprijatelja pa onda mrziš svoj posao žališ se psuješ optužuješ i tako dalje to su samo oblici otpora sve ovo i želja i nestrpljenje i frustracija i žaljenje i psovanje i optuživanje i prosuđivanje i stres i sram i krivnja to su sve oblici otpora. I nemojte se, se dati zavarat, otpor ima dva oblika. Znači, ono što je na nju dosta logično je ako uočiš da unosiš u sebi srami krivnju i onda zbog svog uvjerenja da nisi dovoljno dobar i si straha da to neće dobro ispast, da će te ljudi odbacit, ne poduzimaš akciju, onda ćeš reći ok, to je otpor, jer akcija doista nije poduzeta zato što zato što se ja njoj opirem. Okay. E, postoji drugi način na koji se manifestira otpor. A otpor se može manifestirati i kroz inzistiranje. Ja sam sad krenuo nešto raditi i ja želim da to ispadne ovako. I samo ovako i nikako drugačije. I odbijam, od, od opirem se ideji da bi neki drugi ishod mog, moje akcije ili mog eksperimenta mogao za mene biti koristan ako to ne ispadne točno kako sam ja zamislio, ja ću biti nesretan. I uvjerit ću sam sebe da to dokazuje moju nedostatnost, moju bezvrijednost i tako dalje. To je isto oblik otpora. Inzistiranje je oblik otpora. Na isti način kao što je i nepoduzimanje akcije oblik otpora. Znači, otpor ima dva pojavna oblika. Jedan je nepoduzimanje akcije koja, koju bih htio, drugi je inzistiranje na tome da akcija ima točno određeni rezultat ili da dobiješ neku zahvalu ili pohvalu ili novac ili šta god već. Brand, ljude i tako dalje. Ali čim uočiš da se opireš onom što jest, to može biti ili kroz otpor u smislu ne akcije ili kroz otpor u smislu inzistiranja. Čim uočiš da se opireš ili čim uočiš da inzistiraš, pojavljuje se prisutnost. To je kao kad vi pogledate nebo i sad ja vam kažem šta vidiš, ti kažeš oblak. Kažem dobro, ali šta je iza oblaka? I kaže: a plavo nebo. Ono je od uvijek bilo tu. Cijelo vrijeme. I jednako kao prisutnost je cijelo vrijeme tu. Ali mi je prekrijemo sa naslagama misli i emocija, kao vitlacem života, tornadom u glavi i tako dalje. Ne možeš postaviti cilj riješiti se ega i u tom smjeru. Znači, jer ako postaviš cilj riješiti se ega ili izliječiti svoj egoitis, insistiraš na nekom konkretnom rezultatu, to je oblik otpora, to je upravo ono što šta ne želiš i upravo ono što će osnažiti tvoj ego. Znači, tvoja, pot, tvoja želja da se riješiš ega će osnažiti ego. I, ali kad otkriješ, kad uočiš da, da, da se opireš, Pojavi se prisutnost i dođe do jednog zanimljivog efekta, to je eliminacija vremena. To je ultimatna spiritualna praksa. E, naravno, ne pričamo o satnom vremenu, fizičkom, kronološkom, nego o psihološkom vremenu. E, to je preokupacija sa prošlošću i budućnošću, odnosno nespremnost da budeš jedno sa onim što sad jest, sa životom i okolnostima. I zato je to slijedi svoju strast, odnosno radi ono što ti je zanimljivo spiritualna praksa jer eliminira vrijeme. Jeste primijetili to? Da kad radite nešto što vam je uzbudljivo i zanimljivo, imate osjećaj da je prošlo 15 minuta, prošle je 3 sata. To je eliminacija psihološkog vremena. Kad se prestaneš brinit oko budućnosti, šta ti izaziva, tjeskobu, frustraciju, stres, ljutnju itd. i tako dalje. I za prošlošću. Koja ti izaziva sram, krivnju, apatiju, tugu i tako dalje. Kad si u svom trenutku vrijeme dobije novu kvalitetu. I svakako vam želim da to probate jer vidjet ćete, možete ga rastezati. Ako ste prisutni, vremena imate više kad vam ga treba više i imate ga manje kad vam ga treba manje. I ako na kraju krajeva dobro i za zdravlje i za dug život, zato što ako neku akciju radite 3 sata, a čini vam se kod je prošlo 15 minuta, ostarili ste 15 minuta, niste ostarili 3 sata, zato što vaša svijest je percipirala 15 minuta, a tijelo je dio vaše svijesti, nije svijest dio vašeg tijela. Svijest je veća od tijela. Drugim riječima, tako ćete i produžiti svoj život nije važno koliko godina ugurate u život, bitno je koliko života ugurate u godine i onda kad više života ugurate u godine, dobijete i više godina. Jer opet, onaj ko ima bit će mu dano, onaj ko nema bit će mu uzeto i ono što nema. Kreacija gleda šta vi radite. Ona bi htjela da vi kreirate sa veseljem šta god hoćete. Imate slobodnu volju izabrati i mjesto i vrijeme i način i šta, šta god vam ima smisla. I gleda da, da, da vi radosno kreirate i ako vi radosno kreirate onda će vam dati više vremena jer želi da radosno kreirate. Ona želi da je pomognete u radosnoj kreaciji svog ovog čuda. A ako vi samo sjedite i mrštite se i ljutite se na ljude i frustrirani ste jer nekoć su bila bolja vremena i ovaj svijet je danas užasan, a, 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 ajmo onda na sljedeću inkarnaciju. Zajemo se resetirati i izabrati nešto drugo, jer ovo ne radi. Mislim, ok, ako te nešto veseli, neće se kreacija tu puno opirat. Ono. Može tu ostat neko vrijeme, ali bilo bi puno, puno bolje i svrsishodnije i kvalitetnije, ne samo za tebe, nego i za sve oko tebe i za kreaciju u cijelini, da kreiraš iz perspektive veselja. Inače si nesretan. Ima dva načina da budeš nesretan. Jedan je da ne dobiješ ono što želiš i drugi da dobiješ ono što ne želiš. Znači <laughs> možeš nešto htjeti i onda to ti bude uskraćeno, onda si nesretan. A možeš i dobiti bolest koju nisi htio i onda si opet nesretan. Ali to je sve samo forma. To je ko san. Ono, u tom trenutku izgleda stvarno, ali prođe. Isto tako su i okolnosti, i situacije, i misli, i emocije, i uvjerenja. To je ko lansko putovanje godišnji odmor sada je to samo san samo sjećanje akcija koju ćete poduzeti vrijedi puno više ako je usidrena u sada je oslobođena svih okova očekivanja nemojte je tretirati kao sredstvo za cilj napravite iz čiste radosti jer sve ovo nezadovoljstvo i negativnost to je bolest našeg planeta to je pravo zagađenje, to je prava kontaminacija. Znači da planet ne treba spasiti. Mi gledamo sad imamo previše plastike, pa sad ćemo uništiti planet ili ne znam, diže se temperatura klimatske promjene, to će nas uništiti. Briga planet. Planet je preživio udare kometa, vulkanske erupcije, potrese, tektonske poremećaje, svašta je planet preživio i preživit će. I ako mi sutra nestanemo, on će se oporaviti u šta znam, par stotine ili par tisuća godina, svejedno. jedno prava kontaminacija koju mi radimo ovom planetu je energetska. Kroz nezadovoljstvo, kroz negativnost, kroz cinizam. To nema nikakve veze sa bogatstvom ili sa standardom života. Ljudi misle da njihova sreća ovisi o, sreća ovisi o okolnostima. Ali ako malo bolje pogledate, te okolnosti se stalno mijenjaju. Je tako? I zato vam nudim trik. A trik je toliko jednostavan da će vas izuti cipela, kako vas sad je pokaže. Trik je da budeš običan. Da budeš običan. Kaže Lao Tse, budi dolina, ne budi planina. Budi dolina u svemiru i onda ti sve dođe. Surađuj sa životom. Prihvati svoje nedostatke oni su najčešće umišljeni, ali možda i nisu. Prihvati svoje nedostatke i radi s njima, surađuj s njima. Ok, možda nemaš jedan prst, to je izazov. Nećeš biti vrhunski pijanist, ok. Šta je druga sljedeća stvar koja te veseli? Pusti sad, ja bih htio biti pijanist, ali ne mogu jer nemam prst. Ok, nemaš. Šta ćemo sad? E, nađi neki drugi način da, ispoljiš vani svoju radost kreacije, kreiraj nešto drugo sa velikim veseljem. I negativne okolnosti tretiraš kao priliku za učenje. I u najgorem slučaju kažeš, ako baš ništa drugo ne radi, i ovo će proći. To je ključ. Neotpor, neprosuđivanje, ne otpor, ne na cilj, ne inzistiranje na cilju. Samo radiš ono što ti prirodno dolazi iz tebe bez ikakve hvale, samo hvale ja sam velika facer, ja to mogu ili bez ikakvog kuđenja ja sam, ja sam loš, nesposoban, ja to ne mogu. Samo surađuješ sa okolnostima. To je on je. Zamislite astronauta koji gleda zemlju. Ona je istovremeno i dragocijena jer ona je njegov dom, dole moj obitelj i potpuno beznačajna kad se okreneš oko sebe vidiš tu ogromnost svemira, ta plava točkica dole je nebitna. E, ista stvar vrijedi za svakog od nas. Ti si beznačajna točka o kojoj ovisi cijeli svemir. I kad dođeš u centar tog paradoksa, kad sjedneš u središte tog paradoksa i shvatiš da si istovremeno ključan, najvažniji u svemiru i da je tvoj život apsolutno ne, ima beskonačnu vrijednost neprocjenjivu vrijednost i istovremeno si beznačan ako sutra nestaneš, nema veze to te odvede u jedan unutrašnji prostor to te odvede u balans to su dvije suprotstavljene sile u jednoj sili ti si najvažnija stvar u svemiru i cijeli svemir ovisi o tebi i ti utječeš i na prošlost i na budućnost i svaka tvoja akcija se reflektira na generacije iza tebe i istovremeno si potpuno beznačan Čak i ako sutra samo nestaneš, svijet će nastaviti bez tebe. To te dovede u unutrašnji prostor tišine gdje si oslobođen od potrebe da te svijet ispuni i pokaže ti svoj, tvoj smisao. Oslobođen si od forme. Oslobođen si od stvari koje imaš, nemaš, trebaš napraviti, moraš smisliti, stvoriti i tako dalje. Jer zapravo nikad nisi uznemiren iz razloga za koje misliš da jesi. I to spoznaš kad se izdigneš iznad misli. Kad se izdigneš iznad misli, kad počneš promatrat svijet iz perspektive promatrača svojih misli, emocija, interpretacija, percepcija, ukusa, sjećanja, to. Kad to samo promatraš. Jer inače, ako ne paziš, ovo čudo koje mi zovemo život će te usrkat. Pogotovo ako si umoran, ako si malo pripiti i to ali i kad gledaš televiziju, mijenjaš svoje misli za tuđe, dopuštaš tuđa uvjerenja, dopuštaš tuđa stavove, mišljenja, da ti budu nametnuta. Televizija izaziva neku vrst transoidnog stanja, na visoke susceptibilnosti, ja nazvijemo to tako. Zapravo padaš ispod razine svojih misli, padaš u nesvijest i zato ljudi toliko su nakačeni na televiziju i gledaju najgluplje moguće stvari. Pametne bi pokrenule misli. E, ali zapravo žele otupit svoje misli, svoje percepcije, svoje osjetila težinu svog života, jer nisu osvijestili da taj kome je teško u životu nisi pravi ti. Nego je to samo refleksija mentalne bolesti, koja se zove egoitis odnosno nekontrolirani, natečeni, hipertrofirani ego. Ključno je pronaći prostor između svih tih formi, između misli, osjećaja, percepcija, osjeta, predmeta i kultivirati tišinu. Samo dopustiš malo tišine u sebi. I meditacija je tu ključna, ali često je neshvaćena, jer svi traže nešto. Ja se želim riješiti stresa, ja se želim prosvijetliti, ja želim nirvanu, ja želim satori, želim doći u blaženo stanje povezanosti sa svime da bih pobjego od svog dnevnog jada. I onda to ne radi. Umjesto toga uočiš pozadinu svih stvari. Uočiš nebo koje se krije iz, izad iza oblaka, on kraj oblaka, pozadinu, Učiš prostor, mir, čisto postojanje, čisto postojanje koje je u tebi, koje ne ovisi o mislima, koje ne ovisi o emocijama, koje nije ofarbano ničim, koje može poprimiti bilo koje stanje. Možeš ga ti obojat tjeskobom, možeš ga obojati srećom, ali to je samo boja koja se skine istog trenutka čim ti usmjeriš svoj fokus na nešto drugo. Prava, duboka sreća i mir nisu uzrokovani ničim. Oni samo jesu, dok ih mi ne prekrijemo formama. <laughs> Sve što treba je biti svjestan da si svjestan. I to iskoristiti na pravila način. Kako je to Nietzsche rekao, sreća se krije u zadnjoj stvari. Zadnja stvar je pozadina svih stvari da vas sada pitam šta vas čini sretnim. A onda vi kažete, da čini me sretnim? Moja djeca, moja kuća, moj auto, moje dobro zdravlje. Onda to su sve objekti, to je sve sadržaj. To, to su sve, sve predmeti naše uh, svijesti i naravno kao takvi mu vrijednost. Daleko od toga. Ali prava, duboka sreća i mir koja ne ovisi o okolnostima, za razliku od ovih, jer ti voliš svoj auto, on te čini sretnim, ako ti ga ukradu, onda si nesretan. Ona se krije, to je zadnja stvar. Zadnja stvar koju ćeš primijetiti. Počet ćeš nabrajati, znači, ok, dobro, to ništa, to ništa, to auto ništa, ok, obitelj ništa, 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 prijatelji ništa, ništa, šta je zadnje što ostane? E, zadnje što ostane je prostor, pozadina. Svijest da si svjestan, to je zadnja stvar. I ako si u stanju opušteno promatrat objekte i ljude bez ikakvog prosuđivanja, bez uspoređivanja, bez komentiranja, bez klasificiranja, osjetit ćeš, makar na trenutak, da se otvorio taj prostor tišine, mira iz kojeg izlazi prava kreacija. Možeš se ti fokusirati na neki objekt tipan, na slušanje, na zvuk? I samo dopustiš zvukovima da budu. Ne prosuđuješ ih. I pojavi se mir. Zato je toliko opuštajuće gledat zvijezdano nebo. Za početak to simbolizira beskrajnost svega i daje nam taj osjećaj bezvrijednosti. A s druge strane je prelijepo i sretni smo što smo tu da tome svjedočimo. Znači, istovremeno smo i najvažniji na svijetu, jer kreacija nam, u svemiru čak, jer kreacija nam je poklonila to iskustvo uživanja u zvijezdanom nebu i istovremeno smo potpuno bezvrijedni, jer usporedbi sa svim tim pff, smo beznačajne točkice. I onda se pojavi mir zato što ne prosuđuješ. Ne kažeš, znaš mm, šta, da okay, ovo nebo je u redu, ej, ali kad bi ova zvijezda bila tamo, ej, puno bi bilo bolje. Ili kad gledaš valove na moru, to je tako opuštajuće, jer ne prosuđuješ. Ovaj val bi trebao biti veći. Ajme, vidi ona ga ajme šta on radi. to ti radi patnju. Ako samo gledaš bez prosuđivanja, uspoređivanja, klasificiranja, komentiranja, veći val, manji val, plavi val, šta god, pojavi se mir. I onda potražiš promatrača. I promatrač nije objekt. On se ne može opisati ni riječima, ni izreći, ni na koji način. On je samo tu. On je samo prisutan i uvijek ti je tu. Uvijek mu se možeš vratiti. Koliko god okolnosti izgledale izazovne i komplicirane i neželjene, uvijek mu se možeš vratiti. Izazov je samo ne uplest se u objekte iskustva, ne upasti u san. Hm? ne vezat se za događaje, stvari, ne prosuđivati, ovo je dobro, ovo je loše. Samo, samo osvijestiš tko si, što si i dopustiš da se otvori taj mali prostor unutar tebe. Najlakši način da to napraviš je šta češće možeš u toku dana osvijesti svoj dah. Time vratiš svoj um, fokus u tijelo. I onda, i onda je to, iz te točke je dosta jednostavno osvijestiti pozadinu svih iskustava, zadnju stvar koju je rekao Niđe, zadnju stvar koja zapravo donosi sreću i veselje i koja te liječi od egoitisa, jer istovremeno u sebi sadržava i divljenje i uviđanje da si beskrajan prostor svega i jednu skromnost, jednu poniznost, zato što je to čudo. To je čudo koje je van tvog, van tvoje intelektualnog razumijevanja. Grande misterija, kako to kažu u šamanskim tradicijama. Grande spiritu i grande misterija. Grande spiritu je, a Bog, grande misterija smo svi mi, jer smo mi imamo taj dijelić božanskog, tu božansku iskru koja je pravi promatrač našeg života. Samo uočiš pauze u percepciji. Pogotovo kad čuješ ili vidiš nešto novo, iznenađujuće, kad ostaneš bez teksta. Može biti umjetnina. Vidiš neku sliku i kažeš, ah, eto je to. To je taj trenutak van svih percepcija, van svih prosuđivanja. Samo ah, izgubiš sebe na trenutak, onog lažnog sebe i pojavi se pravi ti. Jednako tako kad radiš svoju strast, izgubiš sebe. Bila je jedna rečenica za nekakav budistički tečaj a i onda čovjek koji je najavljivao tu radionicu je upotrijebio jedan budistički citat koji je tako skoro pa moj prvi kontakt sa budizmom i trebalo mi je dobrih 15 godina da shvatim šta je ta rečenica htjela reći. Kaže ovako, Upoznati budizam znači upoznati sebe. Upoznati sebe znači izgubiti sebe. A izgubiti sebe znači biti prosvjetljen svim stvarima. Sada se sjećam, sad to pročitao. Sad ono, upoznati budizam znači upoznati sebe. Ok, svačam, želiš mi prodati još jedan tečaj za samopomoć, gdje ćemo mi osvještavati naše blokade, više od samoga sebe, tra la la, ok, ima puno tehnika koje to rade, dobro, budizam je valjda jedno od njih, ok, kupujem dobro u redu znači upoznati budizam znači upoznati sebe to mi je zvučalo suvislo i korisno upoznati sebe znači izgubiti sebe molim kako to misliš upoznati sebe znači izgubiti sebe ali dobro ajmo dalje a izgubiti sebe znači biti prosvjetljen svim stvarima dobro to je prosvjetljenje te još ne razumijem možda ću jedan dan razumijem, nema veze ali kako to misliš upoznati sebe znači izgubiti sebe e kad pronađeš svoje pravo ja koje svjedoči svim tvojim percepcijama interpretacijama ukusima sviđanjima i nesviđanjima prosuđivanjima sramovima, krivnjama strahovima frustracijama ljutnjama pe, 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 pe. radostima veseljima i tako dalje tako dalje entuzijazmu se kad pronađeš to tu podlogu svega izgubiš sebe izgubiš lažnog sebe pronađeš svog pravog sebe Znači, on kaže, budizam je tehnika da izgubiš sebe, da osvijestiš svoj ego i da ga naučiš prepoznat i da naučiš postupat mimo svoje bolesti egoitisa i onda si prosvjetljen svim stvarima. Zašto? Zato što ih vidiš takve kakve jesu. Mir je jezik božanskog sve ostalo je loš prijevod. <laughs> Ili kako je to Mozart predivno rekao? Kaže, glazba nije u notama, nego u pauzama između njih. Moraš imati i note i pauzu, ali glazba je u pauzama. Naravno, ne možeš imati pauzu između nota ako nemaš note. Znači, moraš poduzimati neke akcije kako ih život donosi, jer valjda imaš sad vjeru u to da će ti donijeti ono što ti treba kad ti treba. Čak i ako to nije ono što si ti priželjkivao ili očekivao. Srećom nisi imao očekivanja, ali tako? <laughs> nisi inzistirao ni na kakvom konkretnom rezultatu. E, I sad imaš glazbu koja se sastoji od tvojih akcija. Radiš, ideš, čičičiči. Ali prava glazba je u pauzama. Prava glazba je kad akcija završi i onda se vratiš u svoj prostor bivanja, u svoju tišinu iz koje prirodno izađe novi ton. Dokle god si u stanju izgubiti sebe i ne prosuđivati, ne donositi odluke na prečac, ne, ne koristiti um za ono zašto nije dizajniran. Um je dizajniran, odnosno ego, dizajniran da nam da kompletno iskustvo života. A ne da nas zaštiti od onoga što mi smatramo da u našem životu je višak ili I kad to osvijestiš, onda si na svom spiritualnom putu i onda možeš osvijestiti ono što je zapravo ključno. A to je unutrašnja svrha. Znate šta, ajmo mi ostaviti mali prostor tišine i sa unutrašnjom svrhom nastavljamo uskoro. <laughs> Kao što vjerojatno većina od vas zna, mi imamo taj neki projektić manifestiranja obilja u kojem učimo ljude kako da manifestiraju obilje u svom životu. I onda jel te ljudi dođu, potakne ih taj naslov, privuče ih to i onda ih mi obično pitamo jedno neočekivano pitanje. Ti želiš manifestirati obilje, je tako? Da. Obilje čega točno? I onda ljudi obično onako koji stopa ispale para, novca ili zdravlja. To su dvije najčešće, najčešće, ovaj, najčešće, izbora. I ti kažeš dobro, ok, znači želiš više novca, želiš bolje zdravlje, u redu, šta još? Pa sad, ne znam šta još, pa ajde, ono, razmisli malo, pa da, ako baš moram razmisliti i onda naravno shvatiš vrlo brzo da je, ima i drugih stvari u životu koje bih ti manifestirat manifestirati obilje. Ja bih imato obilje sreće, veselja, ja bih imati obilje, ne znam, kvalitetnih partnerskih odnosa, dobar posao koji te na neki način veseli i tako dalje i tako dalje. Znači, cijeli niz nekakvih okolnosti Zašto točno? Zašto želiš imati više para? Zašto želiš imati bolji posao? Zašto želiš imati boljeg partnera ili nekog partnera koji će te ono, ispunjavati? Zašto želiš imati obitelj? Zašto želiš imati zdravlje? Zato šta pretpostavljaš, vjeruješ da će te to učiniti sretnim. Tako? Ok, sad smo napredovali. Znači ti zapravo ne želiš per se Novac, auto, kuću, nekretnine, ljubav, odnosno to, partnerske odnose, romantične odnose, više seksa, djecu i tako dalje. Nego zapravo želiš biti sretan. A ovo sve drugo su samo alati koje ti vjeruješ da će ti staviti u stanje sreće. Tako. Međutim, kad dođete do te točke... Da imate sve od ovih okolnosti. Znači, imate i zdravlje, i dovoljno novca, i dobar posao, i dobrog partnera, i obitelj, i kvalitetne prijatelje, i obiteljske odnose, i sve šta ste već u početku htjeli. Svatite da to na neki način nije dovoljno. Ono što ti doista želiš je živjet svoju svrhu i smisao. Smisao je riječ koju koristimo za iznutra. Znači, mogu, mogu vas pitati, ima li vam ovo smisla? Znači, to je, da li rezonira s tobom? A svrha je prema van. Znači, moja svrha bi bila da vam prenesem ovo gradivo, recimo. Moja svrha je biti spiritualni učitelj, šta god. Znači, to je prema vani, a smisao je prema unutra. Zapravo, ti želiš biti prvenstveno sretan, da bi imao kompas koji će te odvesti do tvoje svrhe i smisla i kad imaš svoju svrhu i smisao, onda se onaj prostor tišine svjesnosti spontano širi. Svaki put kad radiš svoju svrhu i smisao, bez ikakvih očekivanja, bez ikakvih inzistiranja na bilo kojoj konkretnoj nagradi ili rezultatu, ti zapravo radiš oblik neformalne meditacije u kojoj zaobilaziš ego, zaobilaziš deformirane prosudbe tvog umom, pardon, egoitisom zaraženog uma, nije umom zaražen egoitis, egoitisom zaraženog uma i kroz život kroz tebe samo teče i onda si sretan i onda imaš sve ovo s početka. Jer da, slijedit svoju strast, odnosno živjeti svoju svrhu i smisao. Slijedit svoju strast je zapravo samo alat. To je put. Ali ono što zapravo želiš je živjeti svoju svrhu i smisao, će ti donijeti bolje zdravlje. Da. Apsolutno. Donijet će ti i sve resurse koji ti trebaju da bi to nastavio raditi šta uključuje novac, ali nije ograničeno samo na novac. Donijet će ti i informacije, i znanje, i kontakte, i resurse svih vrsta. Resurs može biti dvorana gdje ćeš to održat svoje predavanje. Može i bilo šta, može biti kompjuter, može biti bilo šta, internet, struja. Sve će ti doći. Kad slijediš svoju svrhu i smisao, odnosno slijediš svoju strast da bi živio svoju svrhu i smisao. I kad živiš svoju svrhu i smisao, imaš i podršku i sinhronicitete koji te navode, koji, koji istovremeno su i organizirajući princip. Znači, sinhroniciteti ti pokazuju kojim smjerom, kojim putem, kojim redoslijedom raditi stvari. To će biti put najmanjeg otpora on će te odvesti do drugih aspekata tvojih talenata, tvojih strasti i veselja za koje nisi ni znao. I još će ti po putu služiti kao ogledalo jer će ti pokazivati kroz negativne sinkronicitete o kojima smo dosta pričali. Na čemu još trebaš poraditi? Sve se posloži samo. Kad kreiraš iz veselja, kad kreiraš iz točke tišine koja je neopterećena prosuđivanjima. Samo kritikom ili samo važnošću. Samo kritika je češća, ali i samo važnost je jednako destruktivna. Zapravo, čim se izdigneš iznad pukog preživljenja, svrha i smisao postaju uključni. Ali uhvaćeni u rutinu života, to nam nekako pobjegne. I ne pričamo ničem površinskog. Nije poanta što ti radiš, nego šta ti jesi. To je zapravo pravi unutrašnji to je unutrašnja svrha odnosno smisao i istovremeno postane vanjska svrha ali ajmo to malo proširiti zapravo pravi unutrašnji smisao života je da se probudiš da prestaneš živjeti u transu na autopilotu koristeći pokvareni odnosno bolesni zaraženi neispravan alat za detekciju realnosti koji ti stalno nešto prigovara, govori, govori ti glupost. Unutrašnji smisao pravi je da se probudiš i onda će se vanjski mijenjati. Te vaše strasti koje ćete vi slijediti, to će se mijenjati. Ti ćeš početi jedno, to će te zanimati, to će te odes negdje drugdje i tako dalje. Ključno je probudit se odnosno osvijestit uh, neispravan alat za navigaciju koji si do sada koristio, a to je um koji je zaražen egoitisom, nego počet koristiti srce. Ali da bi čuo svoje vlastite srce, ono šapuće, moraš stvoriti mali prostor tišine unutar sebe. I to buđenje o kojem pričamo nije ono što se dogodi svako jutro kada otvorite oči ili kada vam zazvoni sad. To je pomak u svijesti. Kad se bivanje i razmišljanje razdvoje. I umjesto da se gubiš u mislima, prepoznaješ sebe kao pozadinsku svjesnost. I onda ovo razmišljanje postaje sluga. Nije više gospodar. Eno, to ima smisla. Ako vam ovo ima smisla, proces je već počeo. Čak i ako čekate neki spektakl od prosvjetljenja, koji da se da smijemo, neće se dogoditi. Čak i ako se užasavate svijeta, jer još ne znate kako smisleno doprinijeti. Ili užasavate se svijeta, jer još ne znate kako smisleno doprinijeti. Zapravo bilo bi bolje. <laughs> jer da smisleno doprinosite svijet vam više ne bi bio užasan. Bez obzira na objektivne okolnosti koje su... Ono, moglo bi se poželjeti bolje. Nastanimo na tome. Ako doista smisleno doprinosiš, ako živiš svoju svrhu i smisao, ove užasne okolnosti oko sebe ćeš početi prihvaćati i vidjeti. Ne, ne moraš se siliti, to će se spontano dogoditi. Kao učitelje. I pojavit će se empatija. Počećeš uočavati ljude oko sebe koji su u posve nepotrebnoj patnji. Zašto? Jer se nisu probudili. Jer još nije počeo u njima proces razdvajanja, bivanja od misli i emocija i tjelesnih senzacija i svega ostalo. Primarno je probudit se. Odvojit misli od bivanja. I danas je to lakše nego ikad. Jer je to svrha svemira u ovom času za naš planet. Znači, mi smo došli na kraj našeg uh, tinejdžerskog, našeg puberteta. <laughs> naša civilizacija, naša razina svijesti, zapravo, je došla do točke kada je dovoljno sazrela, da može početi prihvaćati odgovornost. To je upravo ono što se desi kad djeca odraste. Znate, ono, prvih x godina, deset, nemam pojma, djeca žive više manje po instinktu ili po uputama kako im roditelji to serviraju, kako ih učite. I onda počinje se pojavljivati uh, samostalna jedinka u njima. Počinju se pojavljivati želje, počinju se pojavljivati uh, afiniteti, uh, oni se počinju opirati, počinju graditi svoj vlastiti identitet. I ovo pubertetsko doba za mnoge roditelje bude pakao. Zato što su djeca bezobrazna, zato što ne žele slušat i vrlo često ne žele slušat čak ni kad je to što ste im vi sugerirali njima drago. Jer inat. Samim time što ti to želiš, ja to neću. <laughs> I sad smo došli do kraja puberteta kolektivno kao civilizacija i možemo početi stvarno uočavati šta od svih tih stvari koje smo pokupili, s kojima smo odrasli, šta su nas učitelji naučili i roditelji i društvo i prijatelji, šta stvarno s nama rezonira, šta ne, i onda početi smisleno doprinositi. Zatim, to je svrha svemira za našu civilizaciju u ovom času. Probuditi se shvatit granice, odnosno odvojit misli od bivanja, shvatit što ti doista jesi, šta život jesti, čemu on služi, šta je sve ovo skupa i koja je moja uloga u svemu tome, jesam li ja stvarno bezvrijedan ili najvažniji na svijetu, kao što smo rekli, jedno i drugo. Jednom kad se probudiš, jednom kad odvojiš misli od bivanja, sve ostalo ćeš shvatiti da je prolazno i da se mijenja i naravno da ćeš u tome uživati dok traje, ali nećeš na to previše prijanjati, zato što... Znate, ono, roditelji vežu svoje bivanje za djecu i njihov primarna identifikacija je sa ulogom roditelja. Ja sam roditelj, moj zadatak je izvesno u djecu na pravi put i onda jedan ta djeca u odu. Ako ste vezali svoj identitet za to, onda to proizvodi užasnu traumu. Kako se to zove? Simdom praznog gnjezda ili ovako nešto. Jer otišao je dio vas. Ali ako shvatite da je to bila vaša privremena uloga, i da je najbolje što možete za tu svoju djecu napraviti da ih pustite, da idu svojim putem. i naravno pomažete koliko, hoćete, koliko možete i koliko oni to zapravo traže, da, je, da su i djeca, i nekretnine, i novac, sve je prolazno, i posao, i na kraju krajeva, i sreća, dođe i ode i to je ok. Ono što je uvijek s tobom, što je tvoje utočište je taj mir, taj prostor unutar tebe, taj pukav radost bivanja. Kad u njoj boraviš, sve što iz nje izađe je na dobrobit svih, uključivo naravno i tebe. Mm. Ok, kako se probuditi? Kako odvojiti misli od bivanja? Evo vam trik. Negiranje vremena. Ovo <laughs> već obradili, ali šta god da radiš sad je dio tvog puta, dio tvoje svrhe. Ne prošlost, ne budućnost. Sad. Sad je jedini trenutak nad kojim možeš poduzet neku suvislu akciju koja će imat pozitivne reperkusije na budućnost oko koje se toliko brineš. I nekako kaže onaj aforizam, najbolji način da predvidiš budućnost je da je kreiraš. <laughs> Ali opet, ja bih dodao, bez očekivanja, bez insistiranja. Radiš najbolje što možeš, ono što te najviše veseli, daješ sve od sebe uh, s punim poštenjem, jer dovoljno si moćan da to što želiš možeš kreirati bez da što uzmeš, bez da ikog ista povrijediš, da mu lažeš, ne treba ti to. Znači radiš to najbolje što možeš i ne inzistiraš ni na kakvom konkretnom rezultatu i to je to. To je to. Tako negiraš vrijeme. Baviš se s onim što je sad. I misli koristiš. Doće trenutak. Kada treba nešto isplanirat, kad treba nešto izračunat, kad treba predat poreznu prijavu, kad treba osnovat firmu, kad treba šta god platit račune. Zato koristiš intelekt, ali koristiš ga sad. Umjesto da se brineš, sutra moram platiti račune. To je sutra. Šta sad možeš poduzeti po tom pitanju? I negiranjem vremena, odnosno bivanjem u sadašnjem trenutku i postupanjem iz ovoga šta je tu sad, bez potrebe da planiraš šta ćeš raditi za dvije godine, do tada će se okolnosti promijeniti. Zapravo negiraš ego. Koji će pokušati te obaciti u budućnost, pokušati će te vratiti u prošlost. I kad negiraš ego, automatski si spojen na svoje istinsko više ja i šta god da radiš bude izvrsno jer ima tvoj puni fokus. Njeguješ male stvari. Izbjegavaš grandioznost i ja ću biti najveći i najpoznatiji jer grandioznost je ego. I u početku je dovoljno promijeniti kako nešto radiš. Jer sredstvo i cilj su zapravo jedno te isto. Tvoj cijeli život ovisi o tome što je sada. I kad nestane osjećaj nesigurnosti i neizvjesnosti, možda čak i uživaš u toj nesigurnosti i neizvjesnosti, jer to je dio avanture života, onda postaneš kanal za univerzalnu svijest, sinhroniciteti dolaze, sinhroniciteti kao, kako je to Jung rekao, neuzročni povezujući princip. I to te stavlja u kontakt sa svojom intuicijom intuicija je slijedit ovaj princip bivanja u trenutku ovo je jedno često postavljani pitanja ponudili su mi novi posao i ja sad kad razmišljam o tome pojavi se neka nelagoda da li je to intuicija nije nije to su negativna uvjerenja i možeš ih osvijestit i adresirati prvo ih osvijetliti odnosno osvijestit Pokušao sam spojiti dvije riječi. <laughs> ok, znači osvijetliš ih i osvijestiš tako što se zapitaš šta ja vjerujem da je najgore što će se dogoditi ako ja prihvatim taj novi posao. I onda će početi. ali ti to ne znaš, nisi nikad to radio, nemaš dovoljno iskustva, ta firma je ovakva i onakva, morat ćeš više putovati, ti to, ne... to su sve samo uvjerenja osvijestiš ih, osvijetliš ih i onda se s njima mirno pozabaviš. Da li je doista točno da ću ja više morat putovati, a to radije ne bih. Ako da, onda imaš kvalitetan razlog da popričaš sa svojim novim poslodavcem i kažem, ja bi rado taj posao, ali ja ne bih toliko putovao. Ja ako on kaže, ne, ti kažeš, hvala, gracias, jas, ideš taj. E, ali prava intuicija se pojavljuje pravo vodstvo kad si u tišini. Kad si prisutan. Kad si u trenutku. Pazite ovo, znači, životinje su prirodno u trenutku jer nemaju ovu samo refleksivnu svijest. Nisu svjesne da su svjesne samim time nemaju čavrljajući um i ne identificiraju se sa svojim mislima. A ne su prirodno povezane sa prirodom. Pred par godine je bio nekakav tsunami na nekakvom pacifičkom otočju. Došao je ogroman val. I brojni životi su izgubljeni ljudski, nijedna životinja nije poginula od tsunamija. One su se jednostavno popere na brdo bez ikakvog razmišljanja pola sata prije nego što je taj val udario. To je intuicija, to znači biti povezan sa svojim istinskim bićem. Vi ste povezani sa svojim istinskim bićem samo između sebe i njega, između svog pravog ja i svog višeg ja, recimo, među prijemnika za tvoje više ja i tvog višeg ja, postoji filter. Filter uma koji se može iskoristiti na pozitivan i na negativan način. Mi najčešće toga nismo svjesni i onda ga spontano koristimo na negativan način, dopuštamo da on upravlja našim životom, tako da će nam govoriti da smo glupi, bezvrijedni, to nam neće uspjeti, ćemo, umrijet ćemo, svi će nas napustiti, ostaviti, bit ćemo nevoljeni itd. itd. To su sve gluposti. Kad stvoriš točku tišine u sebi, kad stvoriš prostor tišine u sebi, onda intuicija dođe pri, pri, prirodno. Nećeš je ni primijetiti. Jednako tako inspiracija. Šta je inspiracija? Ništa drugo nego razmišljanje usklađeno sa višom svrhom. I kad radite ono što vas stavlja u visoku vibraciju, pazite ovo. Kad slijediš ovu strast, nije strast ono na što ciljaš rast je sredstvo ono na što ciljaš je biti u visokoj vibraciji odnosno kao što smo sad shvatili svega ovog do sada izrečenog u zaobilaženju ega u zaobilaženju ega deformiranog alata za navigaciju kroz realnost pravi alat za kročenje kroz život i kroz realnost je tu i čuješ ga kad si u tišini, kad ovaj tu malo se smiri, onda ga čuješ i onda si usklađen sa rekreacijom, odnosno automatski sa višom svrhom. I sad možemo mi početi pričati jednome kako smo svi mi jedni, kako je sve to među povezano i međubivanje, ali nema veze. Ako vas ta intelektualna, filozofska rasprava veseli, navalite bez oček ikakvog očekivanja, bez inzistiranja na bilo kojem konkretnom rezultatu. Ako vas sama akcija veseli, navalite, ali ne treba vam sve što treba je poduzimat akciju koja dolazi iz srca. I da bi se na taj put krenuo, morate ugasiti ovog unutrašnjeg kritičara na kratko. Ili osvijestit ga. A čak ni to, ne morate ga gasiti. Samo osvijestiti, prepoznat kad ti dobivaš zapravo poruke iz pokvarenog uređaja, kad dolazi i spravu. Ovaj je glasniji, ovaj je vrišti, ovaj je tih. Da biste se povezali sa pravim, ovoga treba malo umiriti ili barem prepoznat kad on servira neke, neke svoje priče, kako biste mogli reći no, je, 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 da, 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 samo ti priče. <laughs> to vam inače je jedan od najboljih savjeta za meditaciju, koju sam ikad pročitao od nekog japanskog zen majstora iz 13. stoljeća, koji je rekao uh, otvori prednja i stražnja vrata svog uma. Dopusti mislima da dolaze i odlaze kako god ih je volja. Samo im nemoj servirati čaj. Nemoj ulaziti s njima u raspravu. Ta ideja. Doće misao. Ti kasniš, nemaš ti vremena za ovo bezvezne sjedenje. Uh -huh. Samo ih pustiš da ode. Onda će da druga misao. E, zaboravio si nešto napraviti. To treba sad hitno napraviti, daj, diži se idemo to napraviti. Mm -hmm. Nemojte se svađati, ako idete reći, dobro, ali znaš, ovo je meditacija, to je važno, ja, sad, ja ću samo 15 minuta sjediti, imam ja vremena cijeli dan, neće se niko ljudi... Gotovo, ušli ste u raspravu, ušli ste u borbu sa protivnikom koji je puno veći i jači od vas, jako vas dobro poznaje i čitava misli, nemate nikakve šanse, jedina, jedini izlaz je, ne, borit se. Samo se ne boriš vidiš da je ta misa došla, ne kudiš se zato što je ta misa došla. To je isto zamka. Ovo meni ne ide, ja imam više misli nego ikad. Ej, dobro, i? Nema veze, nije poanta da se one ne pojavlju. S vremenom će se pojavljivati manje, ali to nije poanta. Poanta je da ih ne slijediš, da ne ideš njima u raspravu, da im ne vjeruješ, i pogotovo da ne postupaš na način kako te one pokušavaju uvjeriti. I onda si na putu u zlatno doba. Možeš početi svoje zlatno doba danas, već raz. Sve što treba je uskladiti se sa višom svrhom. Kako ćeš se uskladiti sa višom svrhom? Tako da ćeš prepoznat svoju mentalnu bolest i njene simptome i unijet ćeš malo više prisutnosti u svoj život. Malo više tišine. Opet, tišina ne znači nužno nedostatak buke izvana. To će pomoć. Ali možeš ti biti prisutan i na ono rock koncertu metalike. Apsolutno. Da pače. Ako voliš metaliku, onda bi ti to čak moglo i pomoć. Odnosno, onda će ti to sigurno pomoć da budeš prisutan. Dok traje taj koncert, nećeš imati ni jednu drugu misao. Probajte sa glazbom koja vam je najdraža, koja s vama najviše rezonira. Probajte izabrati glazbu sa više vibracije, ako niste sigurni, uzmite Mozarta. <laughs> ili Beethovena. I samo pažljivo slušajte. Slušajte, ne, ne da to bude neka podloga u pozadini nešto mi onako, nego slušajte šta izlazi iz tih zvučnika ili iz tih slušalica. Budite prisutni i otvorit će se nova dimenzija. Nova dimenzija života. Krenut će vaše zlatno doba. Sad. I onda ćete indirektno, htjeli ne htjeli, doprinositi drugima sa određenom kvalitetom koja će njima biti putokaz kako oni moguću svoje zlatno doba i taj se val širi i u jednom trenutku ćete vidjeti da su sve okolnosti i svi ljudi s kojima ste okruženi i ideje i koncepti i kako usklađeni sa višom svrhom i sa vašom strasti, interesima, zanimanjima i tako da i jedni drugima pomažete i podržavate se. To se desi tako što preuzmeš odgovornost za svoju vibraciju sad i poduzimaš akciju koja te veseli to je sve i uneseš malo više prisutnosti malo više, to se sve dogodi automatski malo više svjesnosti otvori se mali prostor tišine u tebi šta ti pomaže da lakše čuješ glas svog pravog navigacijskog alata to je tvoje više i onda stvari se zakoturaju i to sve brže, brže, brže samo treba postupati kroz probuđenu akciju. Imate tri načina na koji možete postupati kroz probuđenu akciju. Jedno je kroz prihvaćanje, drugo je kroz uživanje i treće je entuzijazam. Sve što nije ili prihvaćanje ili uživanje ili entuzijazam proizvodi patnju i za tebe i za druge. Ako ne možeš ni jedno, ni drugo, ni treće, samo stani. Jer to znači da nisi preuzeo odgovornost za svu vibraciju, preuzmi je sad. Odnosno za svoj život. Jer tvoja vibracija će odrediti okolnosti. A okolnosti će odrediti iskustvo. A iskustvo je ono što mi zovemo život. Ne pitaj nikoga, pogotovo ne svoj um, za dozvolu za uživanje u akciji. Doći će ti samo izgovori i razlozi za neuživanje. Ako pitaš svoj ego, da li bih ja trebao uživati u... Svoj svojoj sljedećoj akciji, on će reći nikako uživanje nije za tebe. Patnja. Patnja, težak rad, zno i suze, to jača karakter. Zapravo ne. Zapravo ne. Melan Divan stih tih jednog britanskog pjesnika, ne mogu se sjetiti imena, kaže Mainsfield, James Mainsfield čini Kaže sretni dani čine nas mudrima sretni dani čine nas mudrima. Isi ti kažeš ono, ne, mudar postaneš kroz znoj, suze, patnju, pogreške, ono, ne, na naj... ne, sretni dani čine nas mudrima. Kad si ti u miru, kad si ti sretan, kad si usklađen sa svojom unutrašnjim glasom, samim time i sa svojom svrhom i smislom, e onda, si preuzeo odgovornost za svoju vibraciju, preuzeo si odgovornost za svoj život. I pusti sve egoitisove izgovore i razloge koji će ti reći da uživanje nije za tebe. Ne, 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 jer mlade majke nemaju pravo na uživanje. E, ti si tek na početku svoje karijere, nemaš ti još vremena nemaš ti još pravo, nisi još to zaslužio, nisi još dovoljno dobar. Samo ima tri modaliteta probuđene akcije prihvaćanje i uživanje entuzijazama. Znači, prvo je prihvaćanje. Ako se desi nešto čemu šta nisi baš načelno htio, ono, tvoj ego javlja, ovo je loše, ovo je grozno, svijet je užasan, kako se to smjelo dogoditi, to se ne smije dogoditi, propašćeš, nisi bio dovoljno dobar i tako dalje, tako dalje, nisi vrijedan, i tako dalje, prihvatiš tu okolnost i iskoristiš je kao priliku za učenje. O tome smo pričali. Drugo je uživanje. Uživanje te stavlja, znači, uživanje u akciji. To te stavlja u visoku vibraciju, u eliminirati vrijeme, vrijeme ti odlazi i tako dalje. I uživanje je jedna radost. Iza nje stoji mir i jedna tiha radost i potpuno si fokusiran i zapravo kanaliziraš svoje više ja. Jel vam se to kad desilo? Radiš šta god da radiš slikaš, crtaš, računaš, dizajniraš, programiraš, nije uopće važno. Znači, radiš nešto što te veseli. I onda kasnije preksutra to pročitaš, pogledaš i kažeš, wow, ko je ovo napisao? Ko je ovo naslikao? I kako je ovo dobro ispalo? <laughs> sam se čudiš se ono kako to kako je to bolje nego što sam ja mislio da sam ustao. To je proizvod toga što si zapravo kanalizira samog sebe. Kako je rekao Wayne Dyer, kaže, trebalo mi je 30 godina da shvatim da nisam ja taj koji piše moje knjige. Eto je to. Mislim da, naravno, on sjedne, uzme, ne znam, naliv pero ili kompiter, kako je to već radio, i onda krene. I prvih par rečenica možda će izaći iz glave, jer to je nešto što je smislio, ali onda nakon toga to samo ide. Ja to pogledaš i kažeš, vau, wow, kako je ovo ispalo dobro. To je proizvod uživanja u procesu. Ali opet, ako ideš uživati u procesu, ne bi li u tome bio bolji, to neće radit. Jer to dolazi iz ega. Radiš akciju zbog akcije same. I onda te stavi u visoku vibraciju. Jer ako radiš akciju, kažeš ono sam sebi, sad ću ja poduzeti ovu akciju koja me veseli da bi ona ispala odlično, već si sebi postavio očekivanje, već inzistiraš na odličnom rezultatu, već si postavio sebi neke markere, cilj, postavio si zamku, već se brineš oko toga je li to dovoljno dobro, već si u frustraciji ljutnji, ako, jer ti padne napad da će to ljudi shvatiti, neće, već si se za, za, zakamuflirao. Radiš akciju zbog akcije same iz čisto zato jer uživaš u njoj. Ne zato jer će ona dovesti do rezultata, nego jer uživaš u njoj i onda rezultat neće izostati potpuno je urnuto. Ali dokazano radi. I znači prihvaćanje kad stvari ne ispadnu najbolje, uživanje u procesu i na kraju je entuzijazam. Sama riječ entuzijazam je zanimljiva. Ima korijen, čini mi se grčkom. Entuzijazam dolazi od en teos. Odnosno, biti doslovno unutar božanskog, biti opsjednut božanskim. E, opsjednut kao, sad si opsjednut demonom, je tako biti opsjednut božanskim. E, pronać božansko u sebi, dopustiti da božansko preuzmete. To je entuzijazam. To je uživanje u procesu kombinirano sa nekom vizijom cilja. Ali opet, vrlo, vrlo labavom. E, dodaš na svoje uživanje u procesu još i to bi bilo super da to postoji. Ovo će bit, ovo će ljudima koristiti, A ne ovo će ljudima koristiti, pa će to oni platiti. Pa ću ja onda imat firmu, deset zaposlenih. to je već, već si tu ego umiješa. Vidite kako je, kako ga treba stalno nadgledat. Nego, kad bi barem postojalo ovako nešto, ali ja to mogu napraviti, vau, wow, to bi bilo super, ajmo to napraviti. I to je entuzijazam. I ne morate se, se siliti da budete stalno u tom ekscitiranom stanju entuzijazma. Izmjenjivat će se u valovima malo entuzijazma, to će te dignuti. Pa ćeš onda malo hm, ajmo reći, pasta. Odnosno, doćiš u vibraciju čiste radosti stvaranja, tihe radosti stvaranja, to je ona uživanje. I onda će se naravno desiti ponekad neki uh, neka izazov ne kažeš da je to prepreka na tvom putu, no kažeš da je to dio tvog puta, tu je sa svrhom, smislom i razlogom da te učini boljim, da ti pokaže put i tako dalje i tako dalje. To smo sve prošli. I onda i dopustiš da to ide u valovima. Biće valova. I onda ćeš radit, kucat, pisat, trikat, družit se s ljudima, sastavljat, šarafit, to, iz veselja. I onda to neće ispast najbolje. Šta sad tu treba nadograditi? samo ja dopustiš da idu, ti valovi idu, ti valovi idu vrlo nježno i dobivat ćete ih upravo u onom omjeru koji vam treba. Neki ljudi više vole entuzijastično stanje, neki vole više stanje tihe radosti. I jedni drugi će imati jedno i drugo. Ovi koji više vole entuzijazam će možda, ne znam, 30% vremena boraviti u entuzijazmu, 70% u tihoj radosti stvaranja. Ovi koji više vole tihu radost stvaranja će dobiti kroz entuzijazam koji će trajati 2% ili 5% vremena ideju, kreativnost, inspiraciju, znači to brzo zapisati, složit ćemo neku skicu, čućemo se sa sedam ljudi, dr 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 dr, i onda će se posvetiti tihoj radosti stvaranja. Što je to? Ovo uživanje ta tiha radost stvaranja ne dolazi iz akcije, dolazi iz tvog bića. Gledajte, imate u Novom Zavijetu, kaže Isus, blago krotkima jer će naslijediti zemlju. Mik shall inherit. Šta znači krotki? Šta, šta znači krotki? Je to znači oni koji se boje svoje sjene? Duh, to su oni koji su oslobođeni jega koji se nemaju potrebu dokazati, koji se nemaju potrebu isticati, odnosno, koji shvaćaju da su istovremeno i beskrajno vrijedni i potpuno beznačajni. Ne postupaju ni nasilno, ni agresivno. Nemaju zašto? Zato što znaju da su jedno sa kreacijom. Usklađeni su njihova unutrašnja smisao je usklađen sa vanjskom svrhom i postupaju mirno iz tišine, iz centra svog bića, stvaraju kroz tihu radost i ti krotki će naslijediti zemlju. I ta zemlja koje krotki vlade ubrzano dolazi. Ja znam da sad izgleda upravo suprotno, zato što kad pogledate vijesti čini vam se da agresivni vladaju svijetom i da je cilj porobiti, osvojiti, prevariti, ukrasti, lagati. Ali znate šta, to, je, to su samo zadnji trzaj starog sustava. I tu vam je tu će se pokazati takozvani efekt pračke. A to je šta god više idete u mrak, šta god više rastežete, u jednom trenutku kad to pustite, dalje ćete otići. I ovo što se događa je pračka, znači sad se do zadnjih granica, se, više se ne može ta guma rastegniti, ali čvrsto se držimo i u jednom trenutku, možda za šest mjeseci, možda za šest godina, će nešto potpuno neočekivano, neki crni labut kako to zove na sim taleb, će se dogoditi i samo će se dogoditi novi svijet. Možete to ubrzati, možete doprinijeti, možete pomoći. Kako? Kroz tihu, inspiriranu akciju. Tiha ne znači da ćete se sramit pokazat. Tiha samo znači da ćete je prihvatit kao nešto najnormalnije, kao izraz svog bića, a ne kao, ja to mogu. Ništa od toga. Ono, ti si beznačajna točka o kojoj sve ovisi. Tiho, mirno, staloženo iz pravih, vezan za pravi izvor inspiracije. Ne ovaj, koji će ti reći, napravit na taj način, tako ćeš više zaraditi. I bit ćeš veća faca, i više će te cijeniti, i bit ćeš poznatiji, i bit ćeš slavan. Onako kako te srce vodi, ali da bi čuo glas srca, moraš utišati malo glas svog uma, jer inače ga ne čuješ. I sad kad smo i to odradili, ostaje nam samo dat konkretan recept, koji neće biti naša formula za manifestiranje, nju ćete pronaći u brojnim drugim predavanjima, i zapravo smo je već obradili. Ali evo sad samo za kraj eh, ovog dijela, da? Znači, šta formula za manifestiranje kaže? Sad će vam biti puno jasnija. U svakom času, u svakom času, znači, budi prisutan. Od svih stvari nad kojima možeš poduzet akciju, nad kojima možeš poduzet akciju, ne idi u budućnost i ne idi u prošlost. Nego sad. Si prisutan, si prisutan. Znači od svih stvari ovaj čas nad kojima možeš poduzeti akciju. Poduzmi akciju nad onom stvari koja te najviše veseli. To znači poveži se sa srcem, otvori mali prostor tišine. Gdje te vuče tvoja tiha radost? Ili entuzijazam? Ili ekstaza? Ili interes? Ili znati želja? Hmm, Mogli bi se to moglo? A to je isto oblik tihe radosti. Znači od svih stvari nad kojima ovaj čas možeš poduzeti akciju. Bez pregledanja o prošlosti i budućnosti. Poduzmi akciju sad. Nad onom gdje te buče srce. To je prvi korak. Znači, budi prisutan i slušaj svoje srce, a ne svoj um. Drugi korak. Radi to najbolje što možeš, dokle god možeš, bez očekivanja. Sa punim poštenjem. Bez očekivanja je treći korak. Dobre. Znači, radi to najbolje što možeš, dokle god možeš, sa punim poštenjem. Ovdje se isto često ljudi zapletu. Kažu, ja sam počeo poduzimati akciju temeljem prvog koraka, iz svoje točke tišine, iz svog veselja, radosti i to. I onda se nešto loše dogodilo, odnosno nešto neželjeno se dogodilo. Je li to sinhronicitet da moram promijeniti? Ili je to samo mala preprekica koja me uči da sad se moram tome posvetiti? Ne znam. Odakle bi ja to znao? Ali znate kako ćete znati? Akcije? vi to možete znati. Tako što budete iskreni prema sami sebi. Tako što pogledajte odakle dolazi ta poriv za tom akcijom. Je li vas ta akcija još uvijek veseli? Ok, pojavio se neki negativni sinhronicitet. Ti si htio jedno i drugo. Ok, je li te to još uvijek veseli? Je li te to potiče? Do... Hmm, zanimljivo. Hmm. treba nešto promijeniti. Ili se pojavila skroz nova akcija po putu koja te veseli još više ako, te ta, ako se pojavila nova akcija, ti si poduzeo akciju, zaustavio te sinhronicitet, ali ti je otvorio nova vrata koja te više vesela od onih starih, onda temeljem točke 1, idi na ovaj put. Ali ovo zna biti subtilno i to niko ne može odgovoriti za vas. Srećom ne treba. Ne treba vam nikakav guru, ne treba vam nikakav savjetnik, ne treba vam nikakav učitelj, ne treba vam nikakve uh, vrađbine, rituali, dozivanja demona, ništa, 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 ništa od toga. Samo malo otvoriš prostor, malo dah, iskoristiš da te vrati u tijelo i onda malo zastaneš i vidiš, malo pričekaš da se slegne taj mulj i vidiš šta te više veseli. Ok? Znači, Točka jedan, u svakom času, u svakom času. Od svih stvari nad kojima možeš taj čas poduzeti akciju, poduzmi akciju nad onom koja te najviše veseli. Radi je najbolje što možeš dokle god možeš. Šta, šta, to točno znači, znat ćeš. Ne može ti niko reći. S punim poštenjem, jer ako ne radiš s punim poštenjem, šalješ kreaciji poruku da nisi dovoljno moćan da to napraviš bez da ikog povrijediš. Šta je krivo. To je samo odraz lošeg uvjerenja. Treći korak, bez ikakvog inzistiranja, bez forsiranja, bez ikakve očekivanja nagrade, pohvale. Samo radiš akciju zbog akcije same. Nagrada je u akciji, nagrada je u vibraciji. Nije nagrada u rezultatima. Nagrada je u vibraciji. Radiš tu akciju da bi te stavila u pravu vibraciju, ne da bi ti donijela neki odgovarajući rezultat. Okay. Znači, bez insistiranja, bez forsiranja. Budi dolina u svemiru, neka sve dođe tebi. Nemoj biti planina, planina velika i onda se za sve moraš upirati, moraš dizati gore. Budi dolina. Budi ponizan i istovremeno aktivan. I onda četvrti korak, kaže, ako se dogodi nešto što ti nije baš po guštu, pridjeri tome pozitivan predznak, i imaćeš pozitivno iskustvo. I to je sve. To sve... Evo, došli smo do formule za manifestiranje zapravo kroz čisti spiritualni put koji kaže budi prisutan, poduzimaj akciju iz točke tišine, iz točke mira, poduzimaj akciju koja te veseli, koja je usklađena sa tvojim svrhom i smislom. Ne postavljaj nikakve očekivanja, ništa ne forsiraj. Jednostavno mirno, nježno, nenapadno i neagresivno poduzimaš akciju zbog akcije same da bi dobio nagradu u obliku visoke vibracije koja će ti dati i vezu na tvoje više ja, i vezu na tvoju intuiciju i sinhronicitete i podršku, i refleksiju izvana od onoga šta još trebaš počistiti u sebi, poraditi, unaprijediti, naučiti, um, upoznat ljude, što god. Spojite se sa svim tim, da će ti liniju najmanjeg otpora povezat će te sa drugim aspektima tvoje strasti, koji nisi ni znao da postoje talenti dogodit će se čudo. I ako se po putu dogodi nešto šta baš nije hmm, pridijeliti ovaj pozitivan predak? To je, dođete do iste točke. Krenuli smo u ovaj idejom, ne treba vam nikakvo preznanje. Ne morate znati formu, ne morate znat strukturu osobnosti, ne morate znati odakle dolaze misli, emocije, sjećanja, kako je to sve skupa povezano, odakle izlaze vaše akcije, ne morate znati ništa. Idemo kroz osobno iskustvo. Idemo kroz osobno iskustvo. Šta je to unutar mene? odakle dolaze te, ti glasovi, odakle dolaze ti savjeti uh, koji me bace, odakle dolazi stres, odakle dolazi ti skoba. Poveži se sa samim Nismo spomenuli skoro ni jedno ili tak možda nekoliko negativnih uvjerenja i došli smo do iste stvari jer svi putevi vode na isto mjesto. Jedini koji je pogrešan je onaj koji trči okolo i uvjerava ljude da su na krivom putu. Svaki put vodi na isto mjesto. A mjesto je povezivanje sa svojim istinskim ja i povezivanje samim time na kreaciju, jer tvoje istinsko ja, tvoje više ja je dio kreacije. I do točke gdje si ti došao tu radosno stvarati, jer radosno stvaranje je zapravo izraz ne samo tvoje duše nego i usklađenosti svih akcija sa cjelinom sa jednotom sa svime zato što sve je jedno i sve je povezano i sve je međuovisno i sve je međbilo Možete kroz filozofiju, možete kroz religiju, možete kroz manifestiranje, možeš kroz fiziku, možemo mi sad ići na paralelne realnosti, kako je uopće moguće da ljudi koji žive zajedno se usklađuju iako imaju različite spiritualne puteve, da, tra, la, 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 la. I onda dođete do paralelnih realnosti koji je jedini način da tako nešto bude uopće realizirano, ali nećemo danas voditi to, sve vas vodi na isto mjesto. Sve vas vodi na formulu za manifestiranje, ali znate šta, s obzirom da je ovo spiritualni um, master masterclass, ja ću vam drugu, drugu formulu. Daću vam četiri ili pet, ne znam, koraka kako doći u vibraciju koja ćete onda nositi dalje i koja ćete inspirirati da u skladu sa svrhom i smislom, svojim i kolektivnim, poduzimaš inspirirane akcije, budeš povezan sa svojim višim ja, sa svojom intuicijom i tako dalje i tako dalje. Na drugi način, na spiritualni način. Pa, evo, vidimo se. Eta, nije li to divno kako svi putevi u konačnici vode na isto mjesto? To je zanimljivo, znači u Indiji imate drevnu znanost joge. joga zapravo znači povezati, doslovno ujarmiti, znači povezati dvije stvari. A, I onda kad pitate nekog ko se tek počeo baviti jogom šta je to, on ti kaže umi tijelo. Da, puno je više od toga. Zapravo povezuješ dva aspekta svog bića. Povezuješ svoje spiritualno ja, to je više ja, sa svojim tijelom, akcijama, emocijama, mislima, da djeluju kao jedna cijelina, tvoj viši um i tvoj niži um. Niži um je tu da percipira realnost kakva jest sada, a viši um je da te navigira kroz to. I imate uh, razne puteve za dostizanje tog stanja povezanosti između svog spiritualnog i svog fizičkog bića. Jedan od njih je karma yoga. Karma yoga je uh, put povezivanja, odnosno ostvarivanja cjelovitosti svog bića, odnosno svog višeg i svog nižeg aspekta, spiritualnog i tjelesnog, kroz nesebičnu akciju, bez ikakvog očekivanja rezultata pohvale nagrade. I to je naša formula za manifestiranje zapravo. Jednako tako imate i recimo džnana jogu. Džnana joga je joga mudrosti, odnosno sklanjanje prepreka koje nam stoje na putu shvaćanja cjelovitosti našeg bića kroz um. I to smo velikim dijelom odradili danas, odnosno u ovom masterklasu. Kad vidite, kad uočite zapravo mentalne obrazce koji vam se ponavljaju, koji nemate pojma odakle su došli, koji su potpuno neželjeni. Kad uočite šta vas ometa, kad uočite deformitete svog uma koji je zaražen egoitisom i onda počnete postupat drugačije. I imate naravno čisti spiritualni put koji kaže samo ti sjedi, meditiraj i otkri svoju pravu prirodu, odnosno meditiraj na to tko sam ja i potraži svoje pravo lice. I oni u, toj, u tom ogranku joge se koriste raznim trikovima. Recimo, pitaju vas da meditirate nad pitanjem koje je bilo tvoje lice prije nego što si se rodio. I onda shvatiš zapravo kad na to apsurdno pitanje, kreneš istraživati i shvatiš da ti zapravo nemaš početka, nije tvoj početak kad si se rodio. I, ok, možeš reći, vjerojatno si onda dobio krsni list, izvodi iz matične knjige rođenih i onda službeno si taj dan rođen. A zapravo si začet devet mjeseci ranije. A zapravo si začet kad su se tvoji mama i tata upoznali i zaljubili. A zapravo si začet kad su se njihovi roditelji zaljubili. I onda možeš tako ići unatraške u beskraj, možeš doći do amebe koja pred 2 milijarde godina, da ta ameba nije preživjela, ne bi evoluirala u ovo, u ovo, u ovo i ne bi, ne bi bilo, tebe ne bi bilo danas. I možeš jednako tako otići u budućnost. Znači, imate i, i taj put kroz čisto direktan put. Idem otkriti ko sam ja. I onda ću vidjeti šta nisam. Nisam emocije, nisam misli, nisam percepcije i to sve ostalo, ali to ću otkriti tako što ću vidjeti šta jesam i ne šta ja doista jesam, idem pronaći svoju istinsku prirodu. Svi ti putevi su jednako valjani. Možete meditirati, možete raditi ono, tijelo vježbu, asane, to, to, je isto jedan način za osvještavanje. Vratiti da u tijelo, biti prisutan. Joga u onom fizičkom smislu, kako se to na zapadu, kad kažete nekom joga, misli na tijelo vježbu je zapravo dizajnirana da te vrati u centar, da te vrati u sadašnji trenutak, da koristiš dah, koristiš bande, koristiš uđaj i to sve skupa, da bi bijalo bio prisutan. I onda ti to pomaže da dođeš u kontakt sa svojim istinskim bićem i počneš instinktivno, prirodno, bez neke velike filozofije, postupati u skladu sa svojom osobnom svrhom i smislom. Tako da, ima još raznih drugih, da sad ne nabrajam, sve su to jednako vrijedni putevi i oni se ne isključuju. Ovaj put kroz um, kroz džnana jogu, kroz osvještavanje šta je zapravo dolazi iz intelekta, iz budija, šta dolazi iz manasa, koji... gdje je tu uloga hamkare koja će na sve zalijepiti etiketu ja mislim, ja smatram, ja mislim. Da? To je jedan vrlo zanimljiv put, ali radi puno bolje ako meditirate još ako ćete na to dodati malo jogijske tjelovježbe ili disanja, malo pranajame, fantastično. Nađite paket koji vama paše. Iz mog osobnog iskustva ja bih rekao da je meditacija neizbježna. Jednostavno, jednostavno nisam još upoznao nikog koji je ostvario vidne rezultate bez barem desetak, 15 minuta meditacije dnevno možda sam u krivu, možda takvih ima, sam ih ja nisam upoznao, sve ok. E, ali sad ću vam, znači, dat recept, spiritualni recept za ajmo reći osvještenje, odnosno za otvaranje prostora, tišine unutar sebe, što će vam omogućiti da slijedite svoju strast. Jer, svačam, kažu ljudi, sve je to u redu. Hvala ti, ja sad znam, prepoznajem svoj ego, sve je to divno, samo znaš šta moj život trenutno nije na tom kolosijeku. Nemam vremena, imam hrpu obaveza, imam život me drobi i odakle ja da počnem. Ok, počni sa 15 minuta meditacije dnevno i na to dodaj sljedeći recept. Znači, prvo što valja napraviti ako ste za ovaj malo direktniji, malo spiritualniji put prema osvještavanju i prema uh, otkrivanju svog istinskog bića. Prvo, jako važno. Oprost, oprost, oprosti drugima, oprosti svima koji su te povrijedili, oprosti onima koji te nisu razumjeli oprosti roditeljima koji su te tjerali da upišeš školu, fakultet, baviš se s nečim što ti sad sleti nikako nije s tobom rezoniralo čak ni onda, sad još manje. Oprosti susjedima što su jutro zbušili u 7 sati ujutro i probudili su. Taj danas jedini dan kad možeš spavat kako treba. Oprosti svima. I onda oprosti sebi. Šta nisi znao bolje. Šta si postupao iz egoitisom zaraženog uma, iz ega. Šta si toliko odugovlačio sa meditacijom. Šta osjećaš da nisi u tu dovoljno dobar. Oprosti sebi oprosti drugima, oprosti sebi. Ovo će te očistiti od trauma prošlosti. Tako je moćno i tako je jednostavno. Jer pazite, iz prošlosti učiš, ali iz nje ne postupaš. Iz pro... Negativni sinhroniciteti, to smo prošli. Ne postupaj iz prošlih trauma. Jer ako postupaš iz prošlih trauma, ko onaj trn u ruci, samo živiš na autopilotu, tvoj život je kondicioniran tvojim traumama, ti zapravo nemaš slobodu. Da bi imao slobodu, moraš preuzeti odgovornost za svoj život, to je puno, puno, puno lakše. Ako si očistiš a, za ostatke. I Oprostiš drugima, oprostiš sebi i mirno kreneš dalje. Šta radiš dalje? Živiš u trenutku. To je jedino što je bitno. Sve šta ti život je stavio na. A, na tvoj tanjur, sad je najvažnija moguća stvar. Nije slučajno tu. I ne brini se što će biti sutra. Ako ti sutrašnji dan zahtjeva neku pripremu, onda se pripremi sad. I inače živiš na autopilotu i postupaš iz pain body, kako to zove tole, odnosno iz autopilota. Samo oprosti. Prestani se nadati u bolju prošlost. I oprosti. Svi koji su te povrijedili su to napravili ili iz neznanja, najčešće iz neznanja, ili iz svojih osobnih trauma. Da li su najbolje od sebe? Tvoji roditelji su dali najbolje od sebe, čak i ako to nije bilo zadovoljavajuće iz tvoje sadašnje perspektive. Oni nisu znali bolje, nisu mogli bolje. Da su mogli bolje, napravili bi bolje ali bili su kondicionirani društvom, traumama, osobnim, kolektivnim tra la la la, la. to taj lanac treba prekinuti. Ako ne želiš da i tvoja djeca budu kondicionirana sa tvojim traumama, oprosti svima koji su te povrijedili i onda oprosti sebi, što im nisu još oprostio ranije. <laughs> oprosti svima. To je prvi i najvažniji korak. Drugi alat zapravo koji vam treba je brutalna iskrenost prema samom sebi. Brutalna iskrenost. No know thyself to je pisalo na iznad vrata, na proročištu, Delhi ili ovako nešto. Upoznaj samog sebe. Budi ok s time da nisi savršen. Nemoj bježati od te činjenice da nisi savršen. Budi okej okay s time da otkriješ svoje ograničenja. Veseli se tome da otkriješ svoje ograničenja. Kad otkriješ svoje ograničenje, to nije neuspjeh. To je spektakularan uspjeh. Dopusti okolnostima da budu neutralne. Umjesto da im automatski pridaješ značenje. O, gleda, ovo se dogodilo, to je strašno. To se dogodilo, točka. To je činjenica. E sad, je li strašno ili nije? Diskutabilno je. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Pri djetovima ja pozitivan predznak. Ti sam pridjeljuješ značenje, odnosno definiciju kako bi mi rekli u manifestiranju i ti sam kreiraš realnost. Realnost je programabilna. Ne programira se e, tako što vi naređujete kreaciji što će se desiti, nego tako što sami postavljate filtere i pravila kroz koja se ona generira. Vaš sustav definicija i uvjerenja je zapravo nacrt vaše realnosti. I možete koristiti tehnike iz manifestiranja, a možete samo biti brutalno iskreni prema samom sebi. ogle, ovo me iznerviralo. I umjesto da nastaviš sa on je kriv, on je glup svi, ovo bi trebali znati kakav je to svijet, ja zaslužujem više ili ja ne zaslužujem više ili ja sam... bez. Kaj, ok, ovo me iznerviralo, vrlo zanimljivo. Za početak, koga je iznerviralo? Nije iznerviralo tvoje pravo biće. To je pravo biće, promatra, to sve skupa i super mu je iznervižalo tvoje ego. A, zašto je to iznerviralo tvoje ego? Šta te izbacilo iz takta? Mm, da vidimo šta stoji iza toga. Ali brutalno iskreno, ako kažeš ma, nema veze. Ta će se obrazac vratit. I imat ćeš osjećaj ko da s tobom upravlja... Ne nepremostiva sila koju ljudi zovu karma ili sudbina, a ovisi kako ko je o, više ovako <laughs> usmjeren. <laughs> to ne mora biti tako. To je proizvod tvog života na autopilotu i taj će se autopilot vratiti ako ne adresiraš ovu situaciju. Treba ti brutalna iskrenost prema samom sebi. Šta je najgore što se može dogoditi ako ja svejedno postupim usprko svom uvjerenju da ja nisam dovoljno dobar ovo Treba ti malo hrabrosti. Nekako? Trebaš, trebaš dopustiti si da nadvladaš to ograničenje. Prepoznaš ga i kažeš, mm, to mi proizvodi neki strah, ti je skobunela nelagodu, odlično. <laughs> Pazite, niste u životnoj opasnosti. Vjerojatno će se taj cijeli proces događati ako budete u svom dnevnom boravku. <laughs> Bićete posve sigurni. <laughs> I onda samo postupiš od... najbolje što možeš u skladu sa svojim pravim bićem, ali nemojte se bojati straha. Svaćam, to je instinkt, isto kao što se bojimo boli, pa bježimo od boli, ali onda opet nešto se ozlijediš, pa nešto boli, pa u, well, šta sad, nema veze. Mislim, naravno, to me upućuje na to da moram nešto napraviti sa tom ranom koja se dogodila, ali neću umrijeti od toga nećeš umrijeti od straha, nećeš umrijeti od toga što ti kreacija pokušava poručiti da bi ti mogao na sebi malo poraditi. Ti sam pridjeljuješ značenje, definicije i kreiraš realnost i zato imate ona druga dva master klasa. Redefiniranje realnosti se bavi definicijama, a pare na sunce se bavi um, uvjerenjima, svakako to će vam pomoć, da će vam dodatne ideje, alate, možete to shvatiti kao dio inspiracije svoje vlastite kao, kao sinhronicitet, evo ja sam vam sad uputio na to, ako vam je to imalo zazvučalo, zanimljivo, obavezno to pogledajte. Jer to je sinhronicitet. <laughs> ok, znači, prvo oprost, drugo iskrenost. Brutalna iskrenost prema samom sebi, ne bježati od straha, ne bježati od istine, biti ok s time da nisi savršen i biti sretan zato što ćeš sad kad sadresiraš tu situaciju biti kvalitetni. Treće je poštenje poštenje, odnosno integritet, kako to ljudi zovu. Integritet dolazi od integrirati. Biti cjelovito biće. Biti povezan, biti jedan sa svojim višim, sa svojim spiritualnim aspektom. Onaj gore će vas navoditi, a ovaj će vam pomagati da se navigirate kroz realnost, da će vam iskustvo života. Kad si cjelovito biće, onda si iskren prema sam sebi. I onda si konzistentan prema vlastitim moralnim vrijednostima. Nemojte gaziti svoje moralne vrijednosti zato što vam se to u tom trenutku čini efikasnije. To je ego priča. Ili na jedan način postupaš u jednoj situaciji, a potpuno drugačije u nekoj drugoj situaciji. Ja sam jedna osoba kad sam kod kuće, nešto skroz drugačije kad sam na poslu. To, i, to zvuči kao mentalna bolest. Jel da? Šta ne? Budi ti budi ono što ti već jesi. Nemoj varat ljude. Varaš ih ako im ne dopuštaš da vide pravog tebe. Jel' tako? Dopusti im da vide pravog tebe. A da bi vidjeli pravog tebe, moraš počistiti i sebe šta više onoga šta u tebe ne pripada. Šta s tobom ne rezonira. A kako ćeš to otkriti? Kroz život. Kroz život. Živjet ćeš život pomno, predano, uh, ponizno ali samouvjereno te dvije stvari nisu u kontradikciji one su apsolutno konzistentne to je zapravo jedno te isto poniznost i samopouzdanje su zapravo jedna te ista stvar i kad dopustiš ljudima da vide pravog tebe onda će oni koji s tobom rezoniraju tebi doći i onda ti je to rješenje i za sve partnerske i prijateljske odnose i to će osnažiti tvoje obiteljske odnose, iako na izgled obitelj nisi izabrao, ali jesi. Znači, prvo oprost, drugo iskrenost, treće poštenje, onda zahvalnost. Vjerojatno se neće u životu dogoditi trenutak kad možeš biti zahvalan baš na svemu. Ali uvijek, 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 uvijek imaš nešto na što može biti zahvalan ako ništa drugo budi zahvalan na životu na postojanju na onome što jesi to je zapravo prava molitva ljudi kažu idem se moliti i onda kleknu i onda kažu dragi bože daj da dobijem na lotu i da se ne razbolim ni ja ni moji bližnji to te stavlja u lošu vibraciju jer to znači da ne vjeruješ kreaciji to znači da ti nešto manjka to znači da nemaš povjerenja da sve što se desi u budućnosti će biti za tvoj najbolji interes. Ajde, rađe, kad, ako si u molitvi, reci hvala ti na postojanju. Ili kako god već obraćate se Bogu. Hvala na postojanju, hvala na životu, hvala na svemu što imam, hvala na zraku, hvala na voću, hvala na šta god. Na onome što već imam, to je prava zahvalnost. Čak i kad ti se manifestiraju izazovi koje ne preferiraš, budeš zahvalan na onome što jest, a ne, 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 zahvalan na onome što nije. Odnosno, budeš zahvalan na svemu što se manifestiralo, čak i na izazovima, hvala ti na izazovima, zato što me čine boljima, zato što me gure u napred, zato što mi čine život zanimljivijim, zato što mi život postaje avantura, zato što otkrivam više od samome sebi, zato što je to jedno divno putovanje. Ja Ovo je avantura, kako, ne možeš zamisliti etero ljudi uplaćuju skupa putovanja i idu u filmove gledat filmove u Kina da bi proživjeli avanturu a imaju avanturu svaki dan samo je se boje ne žele u nju ući mi onda je sigurnije u kino dvorani tamo si zaštićen a tamo ti se neće ništa dogoditi neželjeno i onda bježiš u neke fantazije ili gledaš glupe serije na televiziji tek toliko da skineš misli Oh well. Sva <laughs> vam je jasno. Okay. I onda, naravno, ide, o ovome smo puno pričali, poniznost. Poniznost vam je ključna. Ostat uzemljen. Fokusiran na očito. Na ono što je tu ne bježat u visoke dimenzije, ovo često čujem, ono, ja, ja, meni meditacija ne radi, pa dobro, šta ne radi, pa ja, ja, sjedim, ne dogodi se ništa, pa dobro, šta ti očekuješ da se dogodi, pa ja bi da mi se digne kundalini, ja bi da mi se glava raspadne, ja bi da utonem u blaženo stanje. Ti pokušavaš, ti koristiš meditaciju u pokušaju da pobjegneš od svog iskustva života, a to je krajnje nezahvalno. Znači, Koristi meditaciju da bi te vratila u centar, da bi bio uzemljen, da bi mogao kvalitetnije biti prisutan, da te ne bi o životne okolnosti ova maja, ova iluzija, ovo čudo koje se događa oko nas i ne, ljudi koji nisu osviješteni, tako da sve nas to vuče natrag u naš ego i zaboravit ćete. te trenutak u danu kad ćete izgubiti tu prisebnost i usrkat ćete se u dramu života i to je ok. Koristiš meditaciju da bi se centrirao, da bi se podsjetio tko si što si i da bi postupao iz prave točke, iz točke tišine, da ne bi bio žrtva egoitisom zaražene percepcije. Ne zato što ovo tu nije dovoljno dobro i sad ja želim nešto drugo što je gore. Ne, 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 ne. <gled> Jednako tako ne prisiljavaš druge da budu ono što oni ne žele biti. Ne manipuliraš, ne varaš ne prisiljavaš sebe da budeš nešto što nisi, nego ostaneš u centru kad si ti ono što doista jesi. Ti htio ne htio. Pomažeš drugima da budu ono što oni jesu. Sve što treba je slijediti svoje strast, veselje, radoznalost, glas svog srca, glas svoje duše, poduzimat akcije koje ti imaju smisla i samim time automatski imaju svrhu. Bez ikakvih izgovora, i bez ikakvih inzistiranja kamo bi te to trebalo odvesti, čemu to služi zašto se to dogodilo jer onda prili kasnije ispadne jedan mali ja, ili ja sam najveća faca u svemiru, svi drugi su kreteni polako, polako, polako ostani u centru ostani uzemljen, kroz zahvalnost i kroz poniznost zahvalnost ima malo muške energije, Zahval... kad kažeš ako sto puta kažeš hvala na ovome, hvala na ovome, hvala na ovome, hvala, hvala na hrani, hvala na ome, pojavi se nešto ono, čovječe, meni ide dobro u životu. to <laughs> je, je ono muška, mm, pobjeđujem, pobjeđujem. E, a poniznost je, ti daje uzemljenje. Poniznost te vraća, te dvije sile djeluju jako lijepo jedna s drugom jedna te a zahvalnost te malo gura prema napred poniznost te malo te koči ali u paketu kad stojiš u centru tog paradoksa i jednim okom vidiš zahvalnost drugim okom vidiš poniznost a ti stojiš u centru postaješ beznačajna točka o kojoj sve ovisi i onda si nepobjediv a istovremeno nenametljiv i neagresivan i samo bivajući ono što već jesi ti radiš ogromnu uslugu svima drugima jer im pomažeš svojim primjerom da slijede tvoj primjer, da pomažeš im svojom vibracijom da i pomažeš im da budu ono što oni jesu. Samo se svede na to, šta bi ti volio sa radošću kreirati, stvoriti, napraviti, doprinijeti? Informiraj se iz budućnosti, ne iz prošlosti. Znači, možeš popričati sa svojim starijim ja. Zamisliš da možeš otvoriti oči ako hoćeš. Zamisliš da pričaš sa svojom verzijom za 40 godina. Recimo da sad imaš ne znam, 30, a za 50 godina ćeš imati 80. I sad pričaš sa svojom 80 godišnjom verzijom. I kažeš mu, ja bih htio napraviti to, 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 to i to, ali ne znam odakle da počnem. Vidiš što će ti reći. To je uvijek zanimljiv, zanimljiv dijalog. Sigurno će ti reći nemoj se bojati. Sigurno će ti reći slijedi glas svoje duše, slijedi glas svog srca, budi ono što jesi. Ne dopusti drugima da određuju ono što ti jesi, a pogotovo ne dopusti sebi da se pretvaraš, da si nešto što ti misliš da bi ovi drugi htjeli o tebe vidjeti. To je trostruka greška. Fokusiraš se na ono što želiš, ne na ono što ne želiš i svi otpori stvaraju dodatne otpore. Znači, i ako, si, ako nevoljko ulaziš u svoju inspiriranu akciju, to je oblik otpora, jer se bojiš da to neće ispati dobro, da ćeš ti ispati, da će te drugi osuđivati, bla, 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 ili ako insistiraš na rezultatu, to je isto otpor. I ako slušaš te otpore, oni će ti stvoriti... Um, pa više takvih situacija. Da će ti, misli će ti dati za pravo i život će ti ponovno vraćati obrazce koji, na koje načinu ne želiš i to je ono što se zove karma. Sve dok ne preskočiš tu prepreku. Čim naučiš iz te situacije ono što je ta situacija došla te naučit, prihvatiš, integriraš i počneš postupati drugačije karma izbrisana. Najvažnije je bez forsiranja, bez otpora i bez napora. A, ovo je zanimljivo. Da. To vam je cijela filozofija daoizma kineskog. Se svede na dvije riječi. Wu wei. wu wei. bi doslovno, to je Wu je negacija, a Wei je akcija. Znači Wu wei bi značilo bez akcije, doslovno, ali zapravo pravi smisao je bez forsiranja i bez napora. Bez napora. Pazite ovo, Buda je to zvao srednji put, a oni su to zvali bez forsiranja. Kažu da, kad si u balansu, kad si u centru, kad dopustiš da se mulj slegne, pričekaš da se mulj slegne i da inspirirana akcija izađe sama, i onda si poravnat sa kreacijom i sa višom svrhom, svojom i drugim tako dalje, da onda stvari klize. Onda ideš kroz život kroz dao. Dao je struja života, može zvati spiritualni put, može zvati božanski put. Ali bitno je ostat u centru. Evo zašto. Zamislite da je ovo klatno. Znači, klatno... Sad ja to recimo ako pustim, sad ja tim, čim, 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 tam, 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 i u nekom trenutku bi se smirilo. Ok. Kad si u centru, kad si balansiran, kad si se poravnaš sa okolnostima, kad prihvaćaš okolnosti takve kakve jesu, htio ti njih ili ne, neke će ti se sviđat, neke neće. Ali prihvaćaš, nemaš očekivanja, nemaš otpore, mora se to dogoditi ovako, ovako, ili ja to nisam siguran. Samo Pustiš se struj života. Onda si u centru i onda to klatno može ostati beskonačno. Bez da ikakvu silu na nju, na nju f, moraš primijeniti. Čim ti izbaciš to klatno, recimo, u ovu poziciju i želiš, inzistiraš da ono ostane u ovoj poziciji. Ja želim da rezultat bude ovakav. Moraš kontinuirano ulagati energiju. Čim ga pustiš, on će pri otići u drugom smjeru. Šta više forsiraš, šta se više upireš, šta imaš, ulažeš više napora da bude po tvom, to moraš kontinuirano ulagati više energije da to klatno ostane. Inače, ako ga pustiš, da I cilj je ostati u centru. Srednji put, kaže Buda. Gledajte ovako, na primjer, hrana. Svi mi jedemo, ali tako. Da li je dobro jest. Pa je. Da li je dobro jako, jako, jako puno jest? Prežderavat se? L, nije. Dobro. A da li je dobro ništa ne jest? Postiti 24 sata dnevno stalno? Pa to isto neće dugo trajati. Jedno i drugo je oblik inzistiranja, forsiranja i krajnosti. Znači prežderavanje ili ono ne jedenje apsolutno ništa. Jedno i drugo je dobro u određenoj mjeri. Definitivno treba jest i definitivno je ljekovito i korisno ponekad postiti ali nađi srednji put nije ideja ni prežderavaca niti je ideja nejest nego nešto u sredini mm -hmm. i kad si u toj sredini kad si u srednjem putu imaš više energije i koju god da akciju poduzmeš ona je efikasnija moć taoa odnosno inspirirane akcije koja dolazi viših sfera je umirnoći. u tišini, u praznini. Možemo reći u neakciji, ali nije poanta nepoduzimanja akcije, nego, nego raditi akciju bez napora. Onda je ona efikasna. Nije poanta u ljenosti, nego bez napora. Znači, poduzmi akciju koja te veseli, od svih stvari koje ti se nudi, poduzmi akciju koja te veseli, ali ne inzistiraj. Da to mora ispast na određeni način. Samo mirno i tiho radi najbolje što možeš bez forsiranja. To je VVI. I imate bezbroj primjera. Na primjer, dođete u autu školu. I sad kaže, niste nikad vozili auto. I kaže vam instruktor, sad tu skreni desno. Već ste lagano krenuli. Ja? Neće vam reći, okreni volan desno 227 stupnjeva nego ćeš okrenuti taj volan posjećaj. Mislim, okrećeš ga dok ne vidiš da si skrenuo koliko treba, i onda ga lagano počneš puštati, i onda ako si premalo skrenuo, onda malo ga vratiš. Malo napipavaš, surađuješ sa tim volanom, surađuješ sa cestom. Ne inzistiraš na tome, to ja sam moram okrenuti volan pola kruga. I ja sam okrenuo pola kruga, ali to nije dovoljno i nema veze, ja hoću da to bude pola kruga i zato ću se zabiti u onaj auto nježno. Ili kod jedrenja, koliko ćeš potegnuti onaj konopac, kako ćeš, pod kojim kutem ćeš taj brod, koje jedro ćeš iskoristiti, koliko ćeš ga napet. Nitko te to ne može naučiti iz knjige. Vjetar se lovi tako što se stane 25 stupnjeva na smjer vjetra i onda se zategne silom od 150 njutna. Mm -mm znate što posjećaju živit po osjećaju bez napora je vuvej ali ono što je paradoksalno je kad živiš bez napora i surađuješ sa sinkronicitetima, prihvaćaš i pozitivne i negativne zahvalan si i skroman si odnosno ponizan si i ideš kroz život kroz inspiriranu akciju to je najefikasnije efikasnije je živjet bez stresa nego sa stresom ovo je upravo suprotno onome što su nas učili u školi moraš puno učiti imati najbolje moguće ocjene i bez moraš zagrijati sjedalicu i bez muke nema nauke i bla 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 otvoriš i prostor tišine u sebi dopustiš da iz nje izađe ideja inspirirana akcija da se pojavi neki entuzijazam, neko veselje ili jednostavno znatiženja, mirna radost tiha i onda počneš poduzimati akciju u tom smjeru i onda se put počne otvarati. I ako se promijene okolnosti, ne inzistiraš na onom starom putu, samo se malo vratiš natrag, prilagodiš se. Prilagodiš se. Ovo bez očekivanja i bez inzistiranja obično ljudima bude problem, ali pazite ovo imate u Bushido kodeksu japanskih samoraja, kaže, ja nemam planova, prilike su moji planovi. To je to. Ne inzistiraj, put će se otvorit, sigurno. Ne forsiraj. Nemaj ni otpor. Ono, ja to, to, ne mogu ljevać. Samo mirno, nježno poduzimaš akciju na koju si inspiriran, koja ti ima smisla, i onda je ona usklađena sa svrhom i ona ti aktivira sinhronicitete i daje ti podršku u svim oblicima koja ti treba i kroz informacije kroz ljude i kroz novac i kroz resurse i to i povezujete sa drugim aspektima tvog bića i daje ti put najmanjeg otpora i reflektirati natrag sve ono što još moraš tu poraditi počistiti tako da to je moć inspirirane akcije to je vuve i to je živjeti u trenutku i sad pazite, ovo, mi smo tu potrošili sate i sate da bi došli do toga da treba živjeti u trenutku. To ste znali na početku, tako? To ste čuli od nekog. Jeste li to shvatili? Jeste li to povjerovali? Je li vam to bilo logično? Je li vam to bilo smisleno? Ako nije, sad znate i zašto nije. Zato što to je upravo suprotno egu kad kaže živi u trenutku jer to što se sad događa ispred tebe je apsolutno najvažnija moguća stvar koja se može dogoditi i upućujete na one aspekte sebe nad kojima treba ili poraditi ili nad, nad kojima treba te, poduzeti neku dodatnu akciju i otvorit će ti sva vrata. To uključuje povjerenje u kreaciju, odnosno u višu inteligenciju, povjerenje u vlastito više ja, što isto nije nešto što nas uče u školi. Znate, imate spirit i dan, spiritualni dio svog bića, kroz njega ćete se povezati kako kroz tišinu. <laughs> kroz uzemljenje. Kroz kombinaciju zahvalnosti i poniznosti. Zato vam je bitan oprost. Jer vam je to ikad rekli u školi. moraš sjedit, učit, znojit se. Pa šta da ti se taj predmet ne sviđa? To je gradivo koje mora biti savladano itd., itd. i tako dalje i tako dalje. I sad ste to savladali. I sad ste u prilici živjeti život kako želite. Možete po starom. Šta će na kraju ispast kroz ego, jer ego je moćan. Ego je moćan i onda ćete se vi još s njime pokušati boriti. Ako ste imalo osvijestili kako vas ego vara, ćete se vi s njime još boriti, što će ga još više ojačati. A ima i drugi put. A to je da si prisutan najbolje što možeš, najviše što možeš, ćeš iz tog stanja i to je u redu, oprosti sebi, oprosti drugima, jer drugi nisu ništa drugo nego refleksija uh, koja dolazi izvana da bi tebi pomogla da živiš svoj život efikasnije, bolje, kvalitetnije i više u skladu sa svom spiritualnom svrhom smislom. Samo budi prisutan, budi uzemljen, budi centriran, budi zahvalan i budi ponizan. I to ti daje samopouzdanje, to ti daje hrabrost. To ti daje inspiraciju, to ti daje kreativnost, to ti daje navigacijski mehanizam kroz komunikaciju s tvojim višim ja za pa, sretan i uspješan život, za ispunjenje svoje spiritualne svrhe, za najviše svr, svrhu, za najviši cilj i za tebe i za sve oko tebe. I način da izgradite zlatno doba u kojem će vaša djeca živjeti, ono kad se kaže zlatno doba, misli se nešto u budućnosti gdje će sve okolnosti biti puno bolje. Način da to izgradite i da do toga dođete je da vi počnete živjeti svoje osobno zlatno doba sad. Ne danas, sad. Samo živite u trenutku i postupajte iz srca. Možete koristiti formulu za manifestiranje. To je da u svakom trenutku, u svakom trenutku, sad, sad, živjeti u trenutku od svih stvari na kojima možeš poduzeti akciju, poduzmeš akciju nad onom koja ti predstavlja najveće veselje. Znati želju, raz, stačate, višu vibraciju. Ja? I radiš to najbolje što možeš, dokle god možeš, s punim poštenjem, bez ikakvog forsiranja i bez napora. Ne treba ti napor tu i tamo će se desiti da je dio tvoje strasti zahtijeva da uložiš neki napor u nešto što ti nije baš jako po guštu, bavit se nekom administracijom možda ako ti to nije po guštu, ali ako je to dio tvog veselja, ni tu neće biti napora. I ako, se, ako bude potreba da se više tome posvetiš, pojavit će se rješenje. Pojavit će se rješenje ako ništa drugo u obliku neke osobe koja će ti u tome pomoći. Radiš najbolje što možeš, dokle god možeš, s punim poštenjem, bez forsiranja, bez otpora, bez napora i ako se dogodi nešto što ti nije poguštu, shvatiš to kao priliku za učenje i to je sve. To je vuvej, to je živjeti u trenutku, biti centriran, samo treba svoju malu tišinu nositi sa sobom. I to će u početku biti moguće samo u kontroliranim uvjetima kad sjednete na svoj jastuk za meditaciju, ali vrlo brzo. Ako budete krenuli sa postupanjem iz svog centra, ćete moći sve duže i duže bivati i postupati iz svog centra i onda svaka akcija je smislena i perfektno odrađena i valjana i to će vas odvesti u jednu potpuno novu kvalitetu života ako vam treba jedan podsjetnik na sve ovo, možete zapamtiti ili živi u trenutku, ili samo vuvej, bez napora. Surađuj sa životom, uživaj, otkrivaj više o samom sebi, postupaj iz nove točke gledišta, iz svojih novih inspiracija, kreativnosti, ideja, talenata za koje nisi ni znao da imaš, uživaj, budi zahvalan, budi ponizan, budi centriran i to je sve. Pre jednostavno da, da bi se, objasnilo, jer kad ideš nekom to objasniti, to ulazi kroz um, a um se ovome opire. Nemojte misliti, samo krenite. Vuvej, namaste. imam važno pitanje za vas. Prepostavit ću da ja ste pogledali naše masterklasove, put u zlatno doba, redefiniranje realnosti, pare na sunce, vjerojatno i pokoj i sacank. Pitanje glasi, je li vam se život značajno promijenio nabolje? Jeste li tu teoriju prenijeli u svoju svakodnevicu? Ili ste još uvijek, čak i u najboljim danima, nosite u dnu želuca neku tihu struju neke tjeskobe, nervoze, brige, nelagode ili besmisla i beznađa. mislim sve jedno je. Možda ste apatični, demotivirani, bezvoljni, nezadovoljni, bez energije. A možda ste raspršeni, defokusirani, puno stresa, puno misli i ideja koje se samo kovitlaju, dolaze i odlaze. Samo gasite neke vatre, život vam stalno bježi. <laughs> vi živite, zna, život živi vas umjesto da vi živite život. Najbolje od svega. Znate da rješenje postoji. Znate formulu slijedi svoju strast bez očekivanja, ali nekako ni to ne pomaže, jer ili ne znate koja bi vam to mogla biti strast, pa se tako u startu ukopate u mjestu, ili slutite koja bi strast mogla biti, ali nikako da se s njom počnete ozbiljnije baviti, ponavljate si kako je to zbog objektivnih, u navodnike, vanskih okolnosti, kao što su nedostatak vremena, novca, podrške, energije, imate previše posla, dolazi neka nova svjetska kriza <laughs> ili bilo šta drugo. Dakle, shvaćam, a većina ljudi svoj život živi upravo tako. A vi niste većina. Vi znate da postoji i drugi put. Vi znate formulu za manifestiranje, znate kako radi, znate da radi, ili da bi barem radila kad biste je upotrijebili. I ima vam smisla. Inače ne biste bili tu. E sad pitanje, zašto je ne slijedite? Ali ovo je stvarno važno pitanje. Esim, šta čekate, neki ludi sinhronicitet? neku savršenu priliku, glas neba, otkrovenje. Gledajte u krivom smjeru. Odgovori su unutra, a ne vani. Uvijek. Pa tako na primjer, ako ne znate koja je vaša strast, to samo znači da ne čujete svoj vlastiti unutrašnji glas. Glas svog viče, višeg bića, unutrašnjeg gurua. Zašto? Zbog mentalne buke. Doslovno ne čujete sami sebe. Ako znate ili barem slutite koja je to vaša strast, a niste ništa ili ste vrlo malo napravili po tom pitanju, izazov s kojim se susrećete je navika, odnosno inercija. Većina ljudi živi svoj život po nekakvim ustaljenim obrazcima, po navici, ko hrčak. Znate, ono, uđete u kotač i onda vrtite nogicama ko budala, ništa se ne pokreće. I svaki put kad pokušate promijeniti nešto unutar svog života, ego vam ne da van. Odmah se pojavi sa nekim ludim ograničavajućim uvjerenjima kako to nije za vas, kako ste vi za to prestari, premladi, nemate para, i niste dovoljno dobri tako dalje, tako dalje. Dakle, u svakom slučaju, koja god je vaša situacija, rješenje je u novim pozitivnim dnevnim navikama koje će malo stišati buku uma, napraviti malo prostora za neku pozitivnu promjenu u životu. Mislim, ne možete u život, a pogotovo u mentalni prostor, unijeti ništa novo, dokle god je on zakrčen sa starim. I to nas dovodi do izazova. Kako napraviti prostora za nešto novo i drugačije? Drago mi je da ste pitali. <laughs> za to smo dizajnirali meditacijsko-transformacijski intenziv Više ja jednostavne. Je. Dva mjeseca, odnosno osam tjedana, unutar kojih ćemo zajedno malo korigirati smjer vašeg života, tako što ćemo u njega unijeti neke nove pozitivne navike. I odmah moram biti jasan, naglasak ovog intenziva je na domaćem radu, na redovnom, svakodnevnom domaćem radu. Vratit ćemo se na osnove, ićemo u dubinu, ne u širinu. E, Očekujemo da ste spremni i sposobni odvojiti od 45 do najviše 60 minuta dnevno, svaki dan, za prakse, za različite meditativne vježbe, da nas malo vrate u centar, da se podsjetimo zašto smo tu, zašto smo uopće živi, što je zapravo samo drugi način da se kaže da konačno počnemo živjeti svoju svrhu i smisao. Te prakse neće uvijek biti ugodne, ali i na tome ćemo raditi. Jer pazite ovo, Zašto će prakse biti neugodne? Meditativne prakse svakako ne zbog fizičke boli. Ne, ne. ne. One će vas staviti u kontakt sa vašim vlastitim limitirajućim definicijama i uvjerenjima koje onda čine da te prakse izgledaju neugodne i teške, zapravo nisu. Samo ih naši otpori čine takvima. A inercija života je ogromna i kad pokušate pri velikoj brzini kojom svi mi živimo svoj život malo promijeni smjer, ono škripe gume. Treba ustrajati. Treba će vam mala pomoć da te meditativne prakse učvrstite u svoju svakodnevicu. I ako vam ovo ima nekog čudnog smisla, jer svakako nije logično, ovo nije dizajnirano za vaš um, ovo je dizajnirano za vaše istinsko biće. Ako vam ovo svejedno ima smisla, vaš je osobni proces zapravo već počeo samo mu dajte da se razmaše, dajte mu malo prostora da raširi krila, podržite ga u tome, ubrzajte ga. Pospojite se na svoju vlastitu unutrašnju mudrost koja je već tu. I naravno u ovih osam tjedana ne jamčimo nikakvo prosvjetljenje ili čudesno rješenje svih vaših problema i izazova, ali jamčimo da ako usvojite ove prakse kao dio svog života, kao dio svoje svakodnevice. I nastavite ih raditi, prakticirati i nakon što je intenziv završi, vaš život će se drastično transformirati. Vi postaćete puno više od samoga sebe, odnosno više ja. <laughs> Koncept je jednostavan. Sve je online. Vidimo se na Zoomu jednom tjedno. Svaki sastanak počinjemo sa meditacijom, ja vam podijelim neke zadatke. Nakon toga imamo klasičan satsang s naglaskom na prakse, ali možete pitati bilo šta, naravno, jer jedan je život, sve su to samo dijelići jedne te iste stvari. Vi onda prakse radite kod kuće i onda se vidimo za tjedan dana. Od rekvizita treba vam samo jastog za meditaciju i ako vam ovo sve skupa ima smisla, nemojte misliti. Ne dajte prostora egu da smisli izgovore, samo se prijavite. Samo se prijavite i vidimo se. Namaste.